Lijepo pozdravljam sve prisutne, dobar dan. Drago nam je da ste se odazvali pozivu. Okrugli stol u organizaciji je Udruge plesnih umjetnika Hrvatske i plenuma Zagrebačkog plesnog centra. Ja sam Ana Krajtmer, predsjednica udruge, i Silvija Marki, kolegica, predstavnica plenuma. Moderatori okruglog stola su teatrologinja Nataša Govedić i Zdravko Popović, svaštar. Poziv za okrugli stol išao je svim kandidatima i kandidatkinjama, a na naš poziv odazvali su se gospođa Mrak-Taritaš i gospodin Stojak, gospodin Serge Pristaš, koji će predstavljati gospodina Tomaševića, gospođa Milana Vuković-Runjić, koja će predstavljati gospodina Bandića, i pridružit će nam se uskoro i gospodin Torjanac, koji predstavlja gospođu Švaljek. Ostali kandidati su se ili ispričali, a neki se nisu niti odazvali, niti komentirali naš poziv, što jasno pokazuje na koji način se odnose ili se misle odnositi prema javnim prostorima. Očigledno im ova tema nije od nekog posebnog značaja. Nama ova tema je jako važna, nama ova je tema presudna, stoga nas jako zanima kakva će biti budućnost Zagrebačkog plesnog centra. Prije nego što krenemo i prije nego što prepustimo riječ našim moderatorima, kolegica i ja iznijećemo kratku kronologiju slučaja ZPC, odnosno inicijative Autonomija plesu. Plesna umjetnost je jedina umjetnička grana u Hrvatskoj i u gradu Zagrebu koja nema svoju samostalnu ustanovu. 2009. godine grad Zagreb je uložio 36 milijuna kuna kako bi opremio, obnovio i svečano otvorio Zagrebački plesni centar, preuredio, odnosno i namijenio za ples prostor kine, bivšeg kine Lika na Ilici 10. Tada je taj prostor gradska uprava odlučila dati udruzi Hrvatski institut za ples i pokret na upravljanje. Plesna zajednica tada je izrazila veliko nezadovoljstvo takvim postojećim modelom, znači netransparentnim odlučivanjem o upravljanju, netransparentnim donošenjem odluka kako se misli upravljati prostorom, te je tada javnost i struka bili isključeni. Povijest se ponavlja prošle godine opet, 7 godina nakon, kada je gradonačelnik 7. travnja 2016. godine donio odluku o pripajanju Zagrebačkog plesnog centra Zagrebačkom kazalištu mladih. Na taj način, tim pripajanjem, ples ponovo gubi svoju autonomiju. Unatoč tome što su u gradu tvrdili da se neće ništa promijeniti, da će zapravo vjerovatno biti još i bolje, većina plesne zajednice ne smatra to točnim. Iz razloga što do sada još uvijek nije uspostavljen jasni, čvrsti, ozbiljan mehanizam zaštite koji će taj prostor ostaviti upravo plesu. Ono što nas zanima, govorim u ime Udruge plesnih umjetnika Hrvatske i u ime plenuma Zagrebačkog plesnog centra, je da se grad Zagreb ponaša i zapravo ukazuje na jedan društveno odgovorni plesni centar. Ono što nas zanima je da struka bude uključena u upravljanje takvog plesnog centra, te da javnost bude uključena u javnim dobrima. Više o samoj inicijativi autonomiji plesu i jednoj kronologiji slijeda događanja reći će kolegica. Hvala. Evo, pozdrav svima, dobar dan, hvala lijepa. Htjela sam vam samo iznijeti možda jednu informaciju o tome što je inicijativa Autonomija plesu. Dakle, ona obuhvaća, kao što je kolegica rekla, strukovnu udrugu UPUH, plesnih umjetnika Hrvatske, kao i plenum Zagrebačkog plesnog centra, koji obuhvaća i širi zainteresirano građanstvo, a ne samo struku i plesače. Plenum Zagrebačkog plesnog centra osnovao se upravo zbog ove problematike pred godinu dana i zapravo on predstavlja nastojanje naše struke prema našem zajedničkom cilju, a to je uspostava samostalne institucije koja bi bila za suvremeni ples u ovome gradu. Mi smo smatrali da je naša umjetnička kao i građanska dužnost da se ukaže na pogrešno, po našem mišljenju, upravljanje javnim prostorima i da se izborimo za društveno pravedniji i transparentniji način upravljanjem tim prostorom.
Ovdje iza nas imamo lentu na kojoj je zapravo su upisane sve akcije koje su do sada poduzete pod imenom Autonomija Plesu. Ja mogu samo ukratko, ako imamo toliko vremena, iznijeti koje su to sve bile akcije. Dakle, u ožujsku prošle godine sazvana su prva dva sastanka koji su bili javni, u koje se uključio veliki broj struke, tada još i udruga Puls kao i udruga Upuh, i na tome sastanku izglasan je od svih prisutnih željeni model kako bi se htjeli osnovati, model po kojem bi htjeli osnovati javnu ustanovu, a to je zapravo model javno-civilnog partnerstva. Također je na tom javnom sastanku u ožujku 2016. uspostavljena jedna radna skupina koja je tražila sastanak na Gradskom uredu za kulturu sa gospodinom Lovrićem da bi se o tome problemu moglo razgovarati. Do sastanka je došlo samo sa gospodinom Lušetićem i naša vizija je iznijeta, međutim daljnjih razgovora o tome u tom trenutku više nije bilo. U svibnju organizirana je akcija Autonomija Plesu gdje smo zajedničkim snagama napravili jedan javni protest, držali smo lentu na Ilici, zaustavili promet na neko vrijeme. To je bila jedna masovna akcija, u tom trenutku pokrenuta je i peticija skupljanja potpisa za Autonomija Plesu. U ovom trenutku peticija broji preko 2500 potpisa, što iz Hrvatske, to i od kolega iz inozemstva. Također u svibnju dogodio se i prvi plenum Zagrebačkog plesnog centra na kojemu se po principima direktne demokracije, plesne zajednice i šire zainteresirano građanstvo raspravljalo i odlučivalo o sljedećim koracima i akcijama. Sljedeća akcija dogodila se na tjednu suvremenog plesa odmah nakon toga na kojima su umjetnici iza svake predstave čitali poruku o tome kako žele autonomni plesni centar. Jedno od tih čitanja poruka dogodilo se u Zagrebačkom kazalištu mladih, gdje su nas kolege iz Francuske željeli podržati i pročitati tu poruku, međutim bili su cenzurirani glasnom glazbom i njihova se poruka nije mogla čuti. Kao odgovor na tu cenzuru dogodila se akcija Umjetnici protiv cenzure, gdje su umjetnice držali lentu ispred Zagrebačkog kazališta mladih. Sljedeće naše nastojanje išlo je prema uvrštavanju teme Zagrebačkog plesnog centra na Odbor za kulturu pri gradu Zagrebu, što je u nekoliko navrata se nije moglo dogoditi. Na kraju je došlo do tematske sjednice Odbora za kulturu u siječnju na kojem smo mi kao predstavnici plenuma prisustvovali kao i kao predstavnici Udruge plesnih umjetnika Hrvatske. Zaključak tog Odbora za kulturu u siječnju bio je da će se napraviti evaluacija postojećeg modela kakav je sada uspostavljen 6 mjeseci kasnije. Dakle, to smo sad negdje u tom vremenu, rekli bismo. Međutim, Udruga plesnih umjetnika Hrvatske i plenum Zagrebačkog plesnog centra nakon te sjednice Odbora za kulturu predstavlja plan bojkota koji je simbolički bojkot Zagrebačkog plesnog centra i tim bojkotom zapravo želili smo izraziti naše neslaganje i naše nezadovoljstvo postojećim modelom. I ovo gdje se danas nalazimo zapravo je završetak akcije odbrojavanja kojim obilježavamo završetak također i tog simboličkog bojkota. Prošli tjedan, pretpostavljam da ste svi vidjeli u medijima i na televiziji, u novinama, dogodila se akcija na Trgu Svetog Marka gdje se plesalo 24 sata u kojoj se uključilo šire građanstvo kao i plesači. To je bila akcija Tjelovanje. Nakon toga dogodila se radionica u predvorju Zagrebačkog plesnog centra u kojem smo zajednički kroz kreativni proces maštali o odgovornijem i društveno prihvatljivijem upravljanju plesnog centra. Ovaj okrugli stol zapravo je završetak te akcije odbrojavanje. Evo ga, mi smo vas danas ovdje pozvali da bismo s vama otvorili dijalog kao kandidatima za gradsku upravu, zbog toga jer je ovaj problem nama zaista goruć i užasno bitan. Ja vam se zahvaljujem na vremenu koje ste u to evo, odlučili uložiti. Hvala lijepa. Znači, javna riječ koju ovdje pokušavamo uspostaviti teži zajedničkoj odgovornosti za jedan gradski prostor. U tom smislu molim vas da na pitanja koja smo vam unaprijed poslali odgovorite što možete jezgrovitije. Znači da sada ne predstavljate svoje političke programe, ne osvrćete se na povijest slučaja koliko god to željeli, možemo se na to vratiti u nekoj vrsti rasprave koja ide nakon ovog odgovaranja, ali zapravo je jako bitno da se u ovom smislu riječi koja obvezuje i ne samo prije izbora nego i nakon izbora, dakako jer očekujemo da
svi kandidati nastave svoju političku djelatnost bez obzira na to da li su pobijedili ili ne. Znači, molim kandidata ili predstavnike kandidata da pokušamo biti jezgroviti i da pokušamo na pitanja koja ste unaprijed dobili i u tom smislu nadamo se da ste se stigli pripremiti, odgovoriti što je moguće jezgrovitije. Sve ovo snimamo upravo opet zato da bismo postigli da ne samo Tekomovi operateri u Hrvatskoj budu odgovorni za ono što čuju u slušalici, nego i da svi javni radnici u Hrvatskoj budu odgovorni za ono što izgovaraju u javnom prostoru. Tako da, hvala vam na sudjelovanju. Molimo vas da i vi se uključite svojim stavovima, potrebama, zahtjevima u drugom krugu. Znači, kad čujemo kandidate, mislim da je jako važno da uvažimo različite pristupe upravljanju Zagrebačkim plesnim centrom u ovom početnom krugu. Ja bih samo još dodao da treba uzeti u obzir, jel to i vama govorim, dakle nas dvoje nismo neutralni moderatori, mi smo itekako zainteresirani za Zagrebački plesni centar kao neovisnu javnu ustanovu i u tom kontekstu ako će biti nekakvih dodatnih potpitanja ili intervencija očekujte da ćemo reagirati u tom smjeru. Pa evo ja predlažem onda da mi imamo dakle set od 10 pitanja, da predlažemo da pitanje po pitanje možemo ovako redom ovoga krenuti pa ćemo svako sljedeće pitanje početi s nekim drugim da bude prvi. Za početak mislim da možemo ovako samo redom, jel? Pa onda možemo s gospodinom Pristašom početi. Dakle, prvo pitanje, slažete li se da struka nužno participira u odlučivanju o javnom prostoru? I to ne samo kao savjetodavno, nego i kao upravljačko tijelo. Hvala na pozivu. Ja ću samo morat korigirati, ne predstavljam gospodina Tomaševića ovdje, nego političku platformu Zagreb je naš. Gospodin Tomašević je na predstavljanju naših kandidata koji upravo teče za skupštinu, tako da ovoga nije mogao osobno doći. Ali da, upravo i to razlog zbog kojeg on ovdje nije, govori o tome da je naša stranka, odnosno naša politička platforma koja na izbore izlazi zajedno sa Novom ljevicom, Radničkom frontom, Orahom i Strankom za grad, sačinjena od ljudi koji su svih ovih godina pokušavali riješiti probleme s kakvim se susrećemo u kulturnom polju u gradu Zagrebu. Iznalazili su razne načine, možemo iznijeti neke primjere kasnije toga što je scena iznijela ovoga kao rješenja i koji su shvatili da sa ovakvim tipom vođenja gradske politike smo stalno u situaciji centraliziranog odlučivanja o upravljanju institucijama i u kojoj građani nemaju nikakvu mogućnost savjetovanja, odlučivanja, niti participacije u našim javnim ustanovama. Za to se nije pokazao interes svih ovih godina, od kad je Milan Bandić došao sa svojim koalicijskim partnerima u to vrijeme na vlast do danas. Naša stranka u temelju svog programa ima participaciju građana u odlučivanju i u, ovoga, u kreiranju kulturne politike grada Zagreba, a ne samo vođenju ustanova. Ja vas sve lijepo pozdravljam. Moj kratki odgovor na vaše pitanje je da. I doživljavam ovo sve što se sada događa kao neki prijelazni model koji definitivno nije rješenje. I naravno da struka treba sudjelovati u tome kada se o struci radi. I ono što su neke moje spoznaje, da jednostavno vrata tome treba biti otvorena i ja ovo doživljavam upravo kao razgovor na tu temu o otvaranju vrata u struci. Ja i sama dolazim iz jedne struke koja nije nažalost plesna, premda sam dosta ljubomorna da nisam u tom svijetu, ali znam koliko je važno da ljudi koji se u nešto jako dobro razumiju imaju šta o tome i pravo govoriti i odlučivati. Hvala lijepo, lijepi pozdrav, dobar dan svima. Od svih prisutnih na ovoj sceni ja predstavljam sebe. Dakle, tu ste imali prilike reći da neko predstavlja nekog kandidata, a ja evo predstavljam sebe s tim što je sa mnom gospodin Tomica Stojak koji je bio naš zastupnik u Gradskoj skupštini i stvarna oporba u ovoj skupštini,
koji naravno na listi i za sljedeći mandat u Skupštini. Jednako tako tu je s nama i gospođa Sanja Šaban koja je autor našeg programa Zagreb grad kulture. Prema tome ja mislim da već iz ovog je apsolutno jasno koji je naš stav prema ovom problemu. I ja moram u početku reći da je meni žao. Žao mi je da uopće se nalazimo ovdje i da 2017. razgovaramo s nečim, o nečemu što mi se čini da smo trebali davno, davno riješiti i davno, davno biti riješeno. Dakle, Zagreb kao prvo treba biti grad kulture, bojim se da je to sve manje i manje, da se ovakvim temama uopće ne treba raspravljati i ne treba razgovarati, jer ja sam, kao što je poznato, više manje arhitekt. I kad govorim o temama koje su meni najbliže, a to je prostorno planiranje, onda vrlo često koristim nešto, a to je gradovi grade gradove. To znači da se gradovi trebaju brinuti o tome kako će gradovi izgledati u budućnosti, ali ne samo u smislu arhitekture i u smislu objekata, nego i u smislu poruka koji šalju prema svojim sugrađanima i koji šalju Europi. Na ovaj način grad Zagreb se je odrekao jedne male tradicije, bojim se i malo veće, da zaista bude grad kulture i da pošalje poruku da se brine o svojim ljudima koji se bave bez obzira plesom. Ovaj čas je ples taj koji je zapravo pokazatelj kako nešto ne raditi. Dakle, zasigurno ono što ste imali prilike i na odboru koji je bio tematski vezan uz gradskoj skupštini, ono što se mi zalažemo, zalažemo se za sustav, da postoje ustanove, a znate ko najbolje zna što im treba i kako treba, oni što to rade, i nema niko pravo odlučivati u nečije ime, o nečijim potrebama i što i kako treba raditi. Meni je jako žao što tjedan suvremenog plesa, mislim da će se u Rijeci nešto održavati i da će se pretvoriti dio scene u Rijeku, a Zagreb će izgubiti na taj način, ali nadam se da to neće biti, da je to samo privremeno rješenje. Ja moram reći još jednoj rečenici, možda drugi kandidata nema iz razloga jer je dosta turbulentno, 8-9 dana je i svi su negdje. Ja ću jednako tako iza 12 otići, pa ako se ovo nastavi, onda će Tomica Stoja koji je evo tu, koji je uključen, koji je apsolutno, mislim, mi tu jasno šaljemo poruku što o tome mislimo. Mislimo da je tu svaka riječ suvišna, već naš dolazak ovdje, jasan stav govori o tome što mislimo da u budućnosti treba biti u Zagrebu. Hvala. Dobar dan. Ja sam Marko Torjanac. Ja predstavljam, dakle, nezavisnu listu Sandre Švaljek, ali i sebe osobno, s obzirom da sam ja izradio program za kulturu nezavisne liste Sandre Švaljek. Dakle, kratki odgovor na vaše pitanje je naravno da, uvijek struka. Međutim, moramo se postaviti odmah pitanje dalje zbog toga što smo sa tim pojmom struke do sada imamo velikih problema. Mi smo naime uvođenjem kazališnih vijeća, na primjer u kazališta, koja su kao stručna vijeća, htjeli promijeniti stanje u kazalištima zakonom iz kazališta iz 2006. godine. Onda smo postali svjesni kada se uveo taj institut kazališnih vijeća da postoji struka i struka. Dakle, postoji struka koja drži do digniteta svoje profesije, koja će se boriti za svoju profesiju, međutim, postoji i instrumentalizirana struka. Danas imamo taj problem da mi po tim vijećima imamo instrumentaliziranu struku i u stvari od te sve povike što smo mi htjeli stvar vratiti struci, nije se puno dogodilo. Dakle, potrebno je uz struku napraviti mehanizme koji će onemogućiti politizaciju dakle, kulturnog prostora svih institucija i svega što se u kulturi događa. Ima li možda neko potrebu s obzirom na sve što se reklo još naglasiti nešto u vezi ovog prvog pitanja ili možemo dalje? Pa možda više kao replika i na ono što je Nataša na početku rekla. Ja mislim da se teško može govoriti o problemima s kojima se susrećemo bez da pogledamo malo u povijest i kad razmišljamo o tome kakva nas moguće budućnost čeka sa kandidatima kad predstavljaju svoje programe, možda se može suditi i po onome što se događalo prije. Naime, problemi plesnog centra počivaju još na onom razdoblju kad je HNS vodio Gradski ured za kulturu i kad je otvoren Zagrebački plesni centar u kojem
koji je predan na upravljanje jednoj organizaciji bez uvažavanja mišljenja struke, koja se izričito tada izjasnila da bez stvaranja modela jasnog upravljanja i participacije struke u odlučivanju taj prostor neće moći funkcionirati. Neki su tad bojkotirali, 10 godina kasnije ili koliko imamo još gori scenarij, kakav ne pamtimo iz povijesti umjetnosti i produkcije umjetnosti u Hrvatskoj, a to je da je sva profesija u gradu Zagrebu plesa dana u ruke jedne jedine osobe koja je na čelu kako gradskog koja sjedi u gradskom vijeću za kulturu gradskom uredu za kulturu, obrazovanje i sport i odlučuje o financiranju plesa u Zagrebu među ostalim članovima, sjedi na čelu kuće koja je nekad prezentirala ili jednim dijelom prezentirala ples i udomljavala plesne ansamble i sad preuzela drugi alternativni prostor koji, između kojih smo nekad mogli birati baveći se plesom. Danas za sve što želite raditi u zagrebačkom plesu možete uvijek u konačnici doći samo kod jedne osobe. A to je riječ o Snježani Abramović koja precrtava u svom modelu institucionalnom ono što Milan Bandić radi na razini grada Zagreba. U svakom slučaju važno je zabilježiti da je, da je i u vijeću kulturnom i da je na čelu zapravo sada dviju institucija. Znači da je u svakom slučaju konflikt u interesu. Dvije rečenice. Ja zaista poštivam uvijek domaćina i apsolutno vodim računa o tome što je domaćin uvodno rekao kako i što da činimo sa scene kad predstavljamo bilo što. I apsolutno vodim računa da ovo ne pretvorimo u bilo kakvu političku raspravu jer to jednostavno nije dobro i ovo nije mjesto za to. Tako da ja razumijem nekakav revolt gospodina da kaže da je HNS koji je bio na čelu kulture, kad je grad Zagreb imao ured za kulturu, by the way, danas nema, kao što dobro znamo, bio od 2001. i do 2005. Od 2005. do 2017. imamo 12 godina i kroz 12 godina smo mogli svašta nešto napraviti. I lijepo molim da stvarno ovo ne pretvorimo u nekakve političke, nekakva razmimoilaženja ili uvjeravanja ko je bolji, pametniji ili bilo što drugo. Ovdje smo došli da govorimo o tome što bi trebalo biti, kako i kako u budućnosti netko tko je kandidat za gradonačelnika, odnosno neko iz njegovog tima, vidi problem koji je problem koji smo svjedoci zadnjih godinu dana, koji je kroz zadnjih godinu dana eskalirao. Eskalirao je ako vodite grad netransparentno, ako ga ne vodite javno, ako ga vodite u jednoj kuli od bjelokosti, onda imate to što imate. I ja sam sigurna da nema nikog koji je ovdje koji se ne bi založio za nekakvu drugu stvar. Ali ako se vratim u povijest, povijest je učiteljica života i možemo tu svašta izvući. Ja se zaista cijelo vrijeme u kampanji jako trudim biti pristojna i bit ću pristojna i sad. Hvala vam. I još replika Milane Vuković-Ronjić. Pa isto tako, pridružila bi se kolegama. Mislim da nismo se ovdje sastali niti da bi govorili o politici, niti replicirali si međusobno, pa čak niti prozivali poimence neke ljude i neke stranke. Međutim, ono što sigurno se nadam da će biti na tapeti i da ćemo govoriti je naravno kako riješiti to da osobe od struke upravljaju svojim plesnim centrom i pritom da taj centar funkcionira u svakom pogledu, znači infrastrukturno, da može sam sebi, znači, voditi svoj posao. Znači, u tome je problem. Koja je ta udruga koja će biti partner gradu u tome da vodi jedan samostalni plesni centar i da se može nositi sa svim problemima koje takvo vođenje nosi. Znači, mene zanima onaj tehnički dio problema, znači kako to da se financijski osigura, kako da se o tome, mislim, to i sama prolazim na jednoj razini i znam koliko je to teško. Ok, hvala. Javnu ustanovu u Republici Hrvatskoj može osnovati prema Zakonu o ustanovama članak 7, Republika Hrvatska, općina, grad, županija, druga fizička ili pravna osoba, ako je to zakonom dopušteno, jedinica, znači ako je od javnog interesa, jedinica lokalne područne samouprave. Zagrebački plesni centar još uvijek nije javna ustanova, svi napori idu prema tome da postane javna ustanova, poput recimo Pogona ili Histrionskog doma, koji su uredno registrirani kao ustanove i samim time imaju i kredibilitet
i drugu vrstu zaštite političke nego Zagrebački plesni centar. Molim sve kandidate, počevši od gospodina Torjanca, da odgovore na drugo pitanje. Slažete li se da plesna umjetnost u Zagrebu ima pravo na svoju javnu ustanovu i kanite li omogućiti njezino osnivanje, dakle doslovce iz pozicije upravljanja gradom, otvoriti mogućnost da Zagrebački plesni centar dobije status javne ustanove? Dakle, javna ustanova da ili ne? Mislim da su... Da je... ZPC, dakle Zagreb sigurno, sigurno zaslužuje dakle, u instituciju koja će se baviti plesom. Da li je to javna ustanova? Ja vam ne mogu sa sigurnošću reći. Iz jednostavnog razloga. Zbog toga što mislim da se time također ne rješava srž stvari. Srž stvari u plesu kao i u svemu drugome kreće dakle, od samog financiranja. Činjenica je da vi danas imate dakle, vijeće za kazalište, unutar, dakle, vi nemate vijeće za ples. Dakle, vi prvo nemate vijeće za ples. Vi prvo pri samom, dakle, oprosti, dakle, vrlo je, to je kompleksno pitanje, teško je odgovoriti samo sa da i ne. Mi nemamo ništa protiv osnivanja javne ustanove, samo mislim da se njome ništa suštinski ne rješava. Dakle, ništa se suštinski ne rješava. Osim ako nije interes otvoriti jedan određeni broj radnih mjesta, jer znamo kako se dogodilo i sa Histrionskim domom i tako dalje, dakle, to je poligon za otvaranje radnih mjesta. Važnije je omogućiti, dakle, da li će to biti ustanova, da li će to biti, na koji način će biti registracija, važnije je omogućiti plesnoj sceni, dakle, da ima kvalitetno financiranje, da ima vijeće za ples u kojem će kompetentni ljudi iz područja plesa na vrlo širokoj razini moći odlučivati o sredstvima, zbog toga što sada imamo, dakle, nažalost uvijek imamo situaciju u tim vijećima, dakle, opet se javlja taj problem klijentelizma, dakle, ovisno ko je u vijeću, jedni drugima dodjeljuju novac, dakle, tu je izvor svih zala. Prema tome, nemamo ništa protiv osnivanja ustanove, ali ako vidimo da može... Inzistirat ćemo na tome prvo ćemo inzistirati na povećavanju sredstava, dakle za sve umjetnosti, a tako i za ples. Jer ako znate, ples trenutno od programskih sredstava dobija 2,5%. Dakle, ples dobija najmanje programskih sredstava. I tu je problem. Dakle, vi ne možete svoje programe razvijati. Vi ne možete biti konkurentni na tržištu sa tim stvarima. Okay. Eto, molim dakle... vas da držimo se ovog formata. Kad upravljate nekakvim sustavima, onda imate dvije metodologije. Jedna metodologija je da razgovarate, da definirate, da pokušavate naći najbolje moguće rješenje i dok sve nema tog najboljeg mogućeg rješenja, zapravo imate status quo. A druga metodologija je da idete korak po korak, pa riješite prvi korak, pa onda riješite drugi, treći i ostalo. Ja se u svom radnom vijeku do sada sam se uvijek zalagala korak po korak. I zalagala sam se da koristimo ono što imamo na raspolaganju. Mi ovaj čas imamo na raspolaganju mogućnost osnivanja javne ustanove. Javna ustanova ima niz mana, ali ima i prednost. To znači da dođete u jedan ravnopravni položaj, da su neke stvari lakše i ja ću se zalagati za to da se osnuje javna ustanova, a onda iza toga sve drugo što treba biti. Sve ono što se može otvoriti, netransparentnost vijeća, problem vijeća, to su nekakvi drugi ili treći koraci. Ali prvi korak je staviti u sustav, organizirati, omogućiti neku ravnopravnost sa svim drugima i onda ići dalje. Bez toga će i dalje biti nezavisna scena, bit će problem financiranja. Ono što mi danas znamo, mi imamo proračun grada Zagreba. Iz tog proračuna koji je namijenjen za kulturu, 90% je nešto što ja zovem protočni bojler. To vam znači financiranje plaća, financiranje hladnog pogona, a 10% je za programe. Europski gradovi koji zaista se diče biti gradovi kulture imaju odnos otprilike 50-50. I to je ono s čim mi trebamo težiti. A mislim da je jedno od rješenja, da li je to najbolje, teško je reći, ali u ovom trenutku mislim da je rješenje javna ustanova staviti u sustav i onda ići korak po korak dalje i vidjeti što dalje raditi. Problem je naravno još i širi i od grada i od
rekla bih ovog o čemu mi pričamo. Mi živimo naime u državi u kojoj uredno je proračunski postotak za kulturu ispod 0,5%. Dakle, on je kao neko žestoko piće, ima tretman kultura u državi. To na jednoj skoro pa simboličkoj razini ne funkcionira i mislim da bilo tko od koje ministar kulture iz bilo koje stranačke podjele, kako god hoćete, bi svoj mandat trebao početi i završiti time da zatraži veći proračunski postotak, jer upravo tih 0,4% doista dok pokriju hladni pogon znamo i sami šta ostaje. Ako krenemo znači od države, mogli bismo čak reći da je situacija u samom gradu Zagrebu nešto malo svjetlija što se tiče tretmana kulture. Ali ja ne vidim stvar uopće tako da kako god je u Zagrebu. Gledam doista kakva je situacija u državi, a situacija je doista zabrinjavajuća i ne vidim da se dovoljno glasno trudi da se riječ kultura malo ozbiljnije shvati, odnosno da se poveže sa samim nacionalnim identitetom. Nas nema bez kulture. Mi ovdje ne pričamo tek o jednom malom plesnom centru, pričamo o kulturi, znači pričamo o velikoj temi, kao što je i mala knjižara ili mali dom kulture ili sve malo je osnovica društva i njegovog razvoja. Znači, to su velike teme. Ali ono što se meni čini je da moramo se zapitati kakva je situacija sada. Znači, grad je napravio nekakvo rješenje privremeno u kojem su se neki gorući troškovi i problemi nastojali sanirati. To ne zvuči jako komforno da jedna ustanova brine o plesnom centru na način da, ne znam, popravlja krov ili da ima svog organizatora programa. Međutim, čini mi se da se treba profilirati taj partner grada, taj koji će odgovorno voditi plesni centar i taj koji će... Molim. Prostite, ali ako možete odgovoriti na pitanje da li ste za osnivanje Zagrebačkog plesnog centra kao ustanove? U budućnosti sam za osnivanje Zagrebačkog plesnog centra kao javne ustanove, ali ako se prodiskutira o svim problemima, što se u jednoj rečenici nažalost ne može. Znači, u budućnosti da. U budućnosti da. Pa mislim da prema tome se nekako i treba apsolutno ići. Ispričavam se ako može ovim putem. Jedno direktno pitanje. Dakle, vi smatrate da se struka kao takva za sad nije isprofilirala i dokazala svoje mogućnosti, sposobnosti da bi se uključila u upravljanje ustanovom? Ne, ja to nisam. Dapače, ja sam u prvoj mojoj rečenici rekla da je struka ta koja itekako treba odlučivati. A koji je to partner na kojeg ciljate kad kažete da se partner mora isprofilirati? Govorim o odnosu grada i partnera koji upravo upravlja ovim prostorom. Govorim o tome tko je onda tu partner gradu koji preuzima brigu o prostoru i radi na svim razinama oko tog prostora. Nije li logično da je strukovna udruga taj partner kao tako najšira? Tako je, ali je li postoji samo jedna udruga ili ima više njih? Pa, je li postoji jedinstvo? Brojno nisu usporedive, mislim jedna da. Je dobro. Brojnija. U redu. Da. Hvala. Još gospodina Pristeša imamo. Hvala lijepa. U točki 2D prioriteta u našem programu prioritetnih mjera u kulturi grada Zagreba stoji jedna samo rečenica, osamostaljenje Zagrebačkog plesnog centra. To je konačni odgovor na pitanje ovoga, da li mi jesmo za osamostaljenje Zagrebačkog plesnog centra i stvaranje samostalne ustanove, svakako da. Da li ta ustanova će biti osnovana samo kao javna ustanova ili u javno-civilnom partnerstvu, stvar je dogovora sa predstavnicima struke i građana šire. Dakle, ja ne bih samo sveo na struku, nego ovoga je za drugi segment koji je nama iznimno važan, ovoga, a to su građani. Međutim, ono što bih htio reći ovdje je da to podrazumijeva i cjelokupno redefiniranje uloge javnih ustanova. Meni je drago da našim drugim kandidatima sve počinje od trenutka kad će biti izabrani za ovoga gradonačelnika ili u gradsku skupštinu. Nama te stvari traju već desetljeće i nešto. I ovoga, mi smo sudjelovali u osnivanju raznih ustanova u gradu Zagrebu i prva civilno-javna ustanova
u kulturi koja je osnovana. Osnovana je upravo od strane scene koja veliki broj svojih predstavnika ima u platformi Zagreb je naš. Kao posljedicu reakcije na način na koji se upravlja javnim ustanovama, koje su urušene u gradu Zagrebu, u kojima gradonačelnik danas može odlučiti kakav će plakat biti za koju predstavu, koliko će ko dobiti i ko će režirati u kojem kazalištu i neposredno odlučuje o tome tko će ravnati kazalištima. Naša uloga je da proaktivno se postavimo prema politici Ministarstva kulture i da djelujemo na promjeni Zakona o javnim ustanovama koji bi redefinirao odgovornost ustanova prema širem polju, a ne samo vlastitom menadžeriranju i upravljanju i pobrojavanju broja gledatelja i ujedno sa tim stvaranje strategije za svaku javnu ustanovu prema ukupnom polju u kojem djeluje. Bez takve platforme mi ne možemo govoriti o mogućnosti bilo kakve druge valorizacije javnih ustanova osim brojeći koliko imaju gledatelja i da li su otišli u dugove, što trenutno je dominantan model odlučivanja o financiranju ustanova u gradu Zagrebu. Dakle, da, samostalna institucija, promjena sustava valorizacije institucija i promjena uloge javnih institucija u kulturnom sektoru i šire. Vidio sam da već postoje reakcije iz publike. Ja bih vas u publici samo molio za malo strpljenja da prođemo kroz ova pitanja, pa zapamtite šta ste htjeli reći, vratit ćemo se na to da možemo što više sa kandidatima. Ne znam na ovo da li još netko ima potrebu, mada sljedeće pitanje zapravo se i nadovezuje na ovu temu, tako da mislim da, dakle, neovisno o tome što netko misli koliko još treba ispitivati samu situaciju, na koji način to organizirati, kao što je gospodin Torjanac govorio o tome. Dakle, sad neovisno o tom nekom tijeku vremena koliko treba proći da bi se tako nešto usustavilo, ono što mi pitamo je da jednom kad dođemo do jednog takvog modela, recimo kad dođemo do ustanove koja se bavi plesom, naše pitanje je što vi mislite, treba li ta ustanova biti autonomna ili centralizirana? Pa evo možemo s gospođom Vuković-Runjić početi ovaj set. Pa. A možete vi meni samo još malo pojasniti kad kažete autonomna ustanova po uzoru na što primjerice? Autonomna ustanova u smislu toga da oni koji se bave time mogu autonomno i odlučivati o tome šta se u toj ustanovi događa. Centralizirana znači da je ona upravljana od nekoga koga je postavio grad i da zapravo direktno odgovara, da odgovara gradu više nego što bi odgovarao struci. A kako autonomna ustanova sebe financijski konstruira, znači kako ona funkcionira u suradnji s gradom, jer je grad tu neki partner u... Da. Isto kao dakle, grad. Ako govorimo o financiranju, tu sad vjerojatno ispravit ćete me, ali aludirate na to da nezavisan si onoliko koliko te drugi ne financiraju. Dakle, mi ovdje razlikujemo financiranje od toga da li si ti autonoman o tome šta ćeš ti sa tim novcima učiniti. Dakle, stav ljudi koji se zauzimaju ovdje za Zagrebački plesni centar kao neovisnu ustanovu, očekujemo financiranje i očekujemo da sa tim financijama možemo samostalno raspolagati. Pa sad u tom kontekstu, evo, možete se ovoga, nadam se da smo malo pobliže objasnili kako mi gledamo to u smislu pitanja, pa se možete očitovati. Ja sam uvijek za autonomiju i ja ne mogu ništa drugo niti reći. Međutim, ono što isto tako znam, da možemo mi ovdje rasipati stvarno dobre želje, namjere i u ovo predizborno vrijeme. Međutim, uvijek se tu radi o nekom partnerstvu i o nekom međuodnosu. Znači, kako god autonomna ustanova bila, ona opet ima nekakav partnerski odnos s kime god, tko god grad vodio. Znači, to je neovisno o tome. Dakle, tu mi možemo reći da, naravno, autonomna ustanova, ali koja svojim, znači, opet radom pokazuje da tu svoju autonomiju na jednoj razini ona može i pokrivati i održavati. Znači, ne znam kako bi to drugčije izgledalo. Nije mi, mislim, ja naravno mogu reći da sam apsolutno za autonomiju, ali da mi se čini da je to samo jedan jako lijepi poklič, a da iza toga stoji jako puno posla, jako profiliran program, odgovori na jako puno pitanja u svakom segmentu rada i funkcioniranja te ustanove. I da je to jednostavno nemoguće odgovoriti u jednoj rečenici. Možete, gospodine.
Dakle, autonomija, kao što sam rekao u prethodnom odgovoru, svih javnih ustanova je neupitna vrijednost za koju se mi zalažemo. Kad kažem autonomija, ne govorim o financijskoj odvojenosti od onih koji financiraju, nego na promjeni modela financiranja i upravljanja u institucijama na način na koji je to recimo u razvijenim sredinama. Mi se volimo često uspoređivati, odnosno ne mi, nego gradonačelnik naš sa gradom Bečom. U gradu Beču vi imate tanc kvartir, prostor koji je kojem je grad jedan od osnivača, koji ima svoj koje je neovisno vijeće u kojem sudjeluju predstavnici struke, u kojem sudjeluju predstavnici politike između ostalog. Međutim, nikakve ključne odluke o funkcioniranju unutarnjem i operativnom funkcioniranju tog prostora i o vođenju tog prostora ne može donositi grad. Postoje tijela koja su, kako bi se reklo, na dužinu ruke od grada, ali ipak odvojena za tu dužinu ruke, koja kad grad donese strateške dokumente i ovoga planove o razvoju kulturne politike u gradu i upravljanju ustanovama i tako dalje, onda odlučuju o financiranju temeljem tih strateških dokumenata, ali ne pod neposrednim odlučivanjem Gradskog ureda za kulturu. U takvom jednom sustavu nema mogućnosti da se mijenja statut da bi se moglo izabrati nekoga za ravnatelja kazališta na Gradskoj skupštini, nego tu osobu bira upravo to tijelo koje je na dužini ruke udaljeno od gradske uprave. Mi ćemo se zalagati da se otvori sektor za razvoj kulturnih politika i strategije u gradu Zagrebu, koji će se primarno baviti planiranjem, strateškim razvojem. Ovo možda zvuči kao ima jako puno posla, da to je jako komplicirano. Mi mislimo da da, ima puno posla i da da, bez tog puno posla se to neće moći riješiti, i to što je komplicirano je izgledalo komplicirano i kad se osnivao HAVC i kad se osnivala Zaklada Kultura Nova i kad su se osnivale druge slične, upravo to na dužinu ruke odmaknute institucije u kojima grad recimo nije htio sudjelovati kad smo pozivali za osnivanje Fondacije Kultura Nova. Ne, izričito nam je odgovoreno od grada da oni nisu zainteresirani. Dapače, zavlačili su nas 6 mjeseci sa odgovorom, kao što evo recimo imate slučaj sad sa Medikom koja je dobila sad otpisnicu i nalog da se svi isele, a 7 godina nisu dobili odgovor praktički ni na jedan zahtjev od grada da se produži ugovor. Mislim da, dakle, u smislu uvijek struka u prvom redu. Dakle, da, autonomna, apsolutno. Opet govorim o tome, nadam se da ćemo poslije imati malo šire prilike zaći u stvar. Naravno, sa zaštitnim mehanizmima koji neće dopustiti određenim dijelovima struke da privatiziraju javni prostor i javna sredstva. Hvala lijepo. Dakle, u svemu se uvijek zalažemo za struku. Ja moram se vratiti na dio programa koji smo mi prezentirali kao Zagreb grad kulture, u kojem se zalažemo za Ured za kulturu. Ali to je zapravo samo forma, ali ono što treba se zalagati, treba se zaista zalagati za autonomnost. Ako mi dopustite, ja se mogu možda malo našaliti. Stvari u životu su komplicirane koliko hoćete da su komplicirane. Ja mogu to uvijek reći vlastitom primjerom. Moj sin mlađi, kad je dao prvu godinu na fakultetu, onda je otišao živjeti od nas 200 metara dalje. I to življenje od nas 200 metara dalje je značilo da je imao svoj stan, imao je dio sredstava koji je dobio, moraju samo dokazati da svaki mjesec uredno plaća račune i raspolagao je tim sredstvima, i moram reći nakon 2-3 godine je to sve bolje i bolje. U startu je bilo loše, a sad je on jedan sa 22,5 godine jedan samostalni mladi čovjek. Ja mislim da je to tako i u poslu. Uvijek morate imati povjerenja, morate dati dio sredstava koji trebate, trebate se dogovoriti neke kritične točke gdje se dogovarate, ali za ples, što vi jako dobro znate, iako je suvremeni ples, ali za one tradicionalne plesove trebaju dvoje. Prema tome, uvijek treba biti sugovornik iz jednog ureda za kulturu koji nije onaj koji sa visine docira, nego zaista sugovornik koji razumije, koji razgovara i koji daje priliku. Ja mislim da svako treba imati priliku, i onda se nakon jednog vremena kažemo, gle,
priliku si iskoristio ili ne, ali treba imati priliku. Ono što je danas ovaj okrugli stol, pokazuje se da zapravo suvremeni ples je u Zagrebu ostao bez svoje prilike i tu priliku trebate vratiti, bez obzira tko će tamo iza lipnja, to je vrlo brzo, upravljati ovim gradom. 2017. ne treba biti godine gdje mi razgovaramo o prilikama za suvremeni ples ili za neke druge teme koje su vezane uz bilo koje polje djelovanja. Mala replika, moram vam odgovoriti, gospođo Mrak, na ovu vašu usporedbu sa vašim sinom, koja je zgodna i sve skupa, ali moram stvarno, to mi je alarme sve upalilo, dakle, mislim da je usporedba apsolutno neprimjerena, jer ne smijemo umjetnike smatrati maloljetnicima koje treba naučiti baviti se svojim poslom. Eto. To govorim sam kao umjetnik koji se, dakle, bavim ovim poslom na više razina, dakle, od financijske, programske i tako dalje. Da ste me pažljivo slušali, onda bi čuli da je završio prvu godinu fakulteta, pa nije bio maloljetnik, ali usporedba... Pa gledajte, usporedba je uvijek zgodna. Dakle, onaj koji daje sredstva u krajnjoj liniji mora imati neke točke, ali ja mislim da za te točke nikad nije problem i da bi vrlo rado svako odgovarao za dio koji je, ali autonomnost. Što i kako ćete trošiti? Apsolutna autonomnost. Možemo možda sad, pošto nas napuštate, gospođo Mrak-Taritaš, krenuti od vas. Znači, čuli smo ovaj stav da, od gospođe Vuković-Runjić, da se plesna struka još uvijek iz pozicije sadašnje uprave gradom nije profilirala. Zanima nas na koji način mislite direktno uključiti strukovne udruge, znači koje su ne samo da su dvije ključne strukovne udruge brojne po članovima i njihovoj javnoj riječi, nego je i Akademija dramske umjetnosti u Zagrebu i Odsjek plesa također dao podršku Zagrebačkom plesnom centru kao autonomnoj ustanovi. Znači, vidjeli smo da su sva ključna tijela, ako govorimo politički o plesu, dala podršku Zagrebačkom plesnom centru kao autonomnoj ustanovi. Zanima nas kako vi mislite razgovarati upravo sa tim predstavnicima plesne scene, strukovnim udrugama, kada budete na poziciji odlučivanja o Zagrebačkom plesnom centru. Znači, koga mislite smatrati relevantnim sugovornikom i kako mislite uvažavati tog sugovornika? Sad ste upravo lijepo rekli da je to jedna od najosjetljivijih i najvažnijih zadaća. Pa upravo tako. Ja sam jasno rekla da uvijek za bilo kakav razgovor treba dvoje. Jednako tako što nisam imala nikakvih dilema ja doći osobno ovdje, bez obzira koliko malo ili puno vremena imam, iz jednostavnog razloga da porazgovaram. Znate, ljudi svi sve kažu. Dakle, postoji Zagrebački plesni centar. On ne postoji jučer. On postoji sa tradicijom, postoji sa svojom poviješću koju smo imali prilike vidjeti. Jednako tako, Zagreb ima minimum pristojnosti koji treba imati, je da ima svoj ured za kulturu, jer na taj način šaljete poruku što vam je u gradu važno. I jednako tako, u tom uredu trebaju biti ljudi koji nisu tamo računovođeni financijeri, nego ljudi koji će razgovarati i koji će biti partneri za razgovor. I to je minimum pristojnog ponašanja jednog grada. I ja mislim da je ovaj grad to zaslužio. Dobro. Mislim da sad nam i nije tema trenutno gradski ured i njegova struktura i njegovo cijepanje, nego da smo govorili o plesnom centru i da smo govorili o tome da je ovo sada i iz vizure grada jedan prijelazni model. I da smo govorili kako bi nakon toga stvari funkcionirale. Ali isto tako nismo ništa rekli, ali nadam se da hoćemo, kako trenutno stvari funkcioniraju i šta se trenutno događa u samom plesnom centru i kako ljudi u tome dišu. Mislim, nas da će to biti isto neka tema, neki razgovor. Vidim da neki programi postoje, da postoji koordinatorica programa. Voljela bih znati
kako vi osjećate prema tome se? Mislim, da li vam je to sve samo loše ili ste možda primijetili i nešto dobro u trenutnom stanju u plesnom centru, bez obzira na ove povišene tenzije? Eto, jako bih rado da i o tome popričamo. Možemo o tome popričati na kraju ovih krugova pitanja i odgovora, ali oprostite, dakle, zanima me koga ćete smatrati, sad govorimo o budućnosti, koga ćete smatrati relevantnim sugovornikom struke? Znači, da li će struka biti svedena na jednu osobu ili na dvije osobe ili na netransparentnu neku varijantu u kojoj grad bira svog predstavnika plesne scene, ili recimo plenum Zagrebačkog plesnog centra kao jako veliko i građanski civilno duboko ukorijenjeno tijelo u odlučivanje u gradu Zagrebu isto tako za vas predstavlja relevantnog sugovora? Kada bih ja osobno razgovarala, onda ne bih razgovarala s jednim ljudima, ispričavam se, s jednom osobom, niti s dvije osobe, niti s tri. Razgovarala bih sa svima koji o tome imaju nešto za reći. Znači, ako je to 100 ljudi, razgovarala bih sa 100 ljudi. Ako je to 350 ljudi, razgovarala bih sa 350 ljudi. Jer općenito mi se čini da ne mogu samo reprezentanti i obnašatelji neke uloge razgovarati. Da treba razgovarati onaj tko nešto živi. To je ono što ja doista mislim. Ako je razgovor, da ga treba voditi jako puno ljudi, da treba biti polivalentan, da se trebaju čuti baš sva mišljenja. I javno biste, mislim, razgovarali biste na način da tome ostane zabilježeni trag. Kao što i sada ostaje zabilježeni trag. I trudila bih se zaobići, znači, sve ove uske prolaze. Kad se govori o transparentnosti, Vladimir Nabokov je napisao krasan roman Transparentnost stvari. Kod nas ništa. Da, ali u starom prijevodu je bila transparentnost. Dakle, ništa nije transparentno i ne možemo ukazati prstom i reći samo je jedna osoba kriva da su stvari takve. Ali isto tako možemo reći pokušajmo da stvari ne budu takve. Ajmo pričati svi o svemu, sa svima. Okay. To je ono što ja mislim. Hvala. Da, ja bih rekao da postoje transparentne i postoje prozirne stvari ovoga, ali ovo prozirnost bi na drugčiji način pokušao razumjeti od ovoga, tog transparentnost. U našoj, nažalost, kulturnoj politici često ti principi transparentnosti i šire u politici, ti principi transparentnosti služe tome da se zamagli, razvuče procese, da ih se ovoga razvodni najčešće. Imamo nedavne primjere na Savici ovoga, upravo tog principa transparentnog odlučenja o tome što će biti sa parkom. Ja bih rekao da je minimalna pristojnost i obaveza bilo kojeg subjekta koji sjedi u Gradskom uredu za kulturu razgovarati sa svima koji se time bave. Dakle, to je prvi krug razgovora, sigurno uključuje sve, neko snimanje situacije i tako dalje. Ono što se pokazalo kroz ovo vrijeme da strukovna udruga UPUH okuplja najveći broj članova onih koji su se izjašnjavali prema tome kakav centar ne žele trenutno ovoga, a čini mi se da kroz logike pariteta bi trebalo uključiti u razgovor i sve druge udruge i one koji na način načina da se uključe i oni koji se ne žele uključiti u udruge ili ne mogu se uključiti u udruge, a bave se time što je ples. Dakle, široko polje razgovora je potrebno, međutim, to je faza, ja bih rekao, pripremna. Ona druga faza koja je pred scenom je faza definiranja modela u kojoj ja osobno dvojim da jedna strukovna udruga može biti partner u civilno-javnom partnerstvu i obdržati financijski, ekonomski i braneći prava svojih djelatnika, istovremeno ih zapošljavati, davati im prostor. To su neke moje osobne dvojbe. To ne znači da se udruga ne može transformirati u nešto drugo ili naći drugi krovni model koji će okupiti i udrugu i neke druge predstavnike zainteresirane kao partnera u civilnom javnom partnerstvu ukoliko se od struke pokaže da je civilno javno partnerstvo željeni model. Ja osobno sam sklon civilno javnom partnerstvu prije svega zato što to u ovoj fazi kritično je dok naše javne ustanove funkcioniraju kako funkcioniraju i njihovo financiranje garantiraju broj glasova u sustavu odlučivanja unutar te ustanove na stranu struke. Dakle, primjer pogona Jedinstvo vam pokazuje da tamo od broja ljudi koji ovoga odlučuju o tome kako će unutarnja dinamika financirati, veći broj glasova imaju
civilni su osnivači koji su se organizirali u operaciju grad. Nažalost, grad odgovara na to tako da ne želi sustavno riješiti probleme pogona jedinstvo, jer tamo gdje ne može staviti svoju ruku direktno ili povući rukom iz nje direktno, vjerojatno i nema neposrednog interesa da se to tako i ostvari. Mi ćemo se zalagati u svakom slučaju za transparentnost ovoga koja neće biti prozirna. Aha, ima još neko, kratko bi nešto replicirao, ne bi, dobro. Ja nisam odgovorio na ovo pitanje, ali... Onda da, izvod, pardon. Ne znam, ili nužno, ili... Pretpostavljam da je... Ispričavam, samo dajte, da. Dakle, svakako, dakle, uključivanje struke u svemu, pa tako i upravljanje, dakle, ustanovom, institucijom koja se bavi plesom. Prvo, ovako kao što je Sergej rekao, dakle, na jednoj vrlo širokoj platformi vidjeti koji su to predstavnici. Dakle, mi uvijek moramo dovesti do onoga, dakle, kad dolazimo do trenutka odlučivanja, dakle, to moraju odlučivati predstavnici struke. Upravo je zbog toga bitno da vrlo široka struka bude uključena u određivanju tih predstavnika struke, zato da bi ti predstavnici struke mogli biti, imali prema kome biti odgovorni, da bismo spriječili ovu instrumentalizaciju struke od strane politike, koja je uglavnom, u stvari, glavni problem svega. I to je ishodište problema zbog čega danas u kulturi nisu riješeni mnogi problemi, zbog toga što se umjetnici nikada nisu uspjeli zauzeti za umjetnost, nego je bilo puno pete kolone. Način na koji se to organizira, ja se nadam da ćemo imati prilike govoriti o malo široj slici. Važno je ono što se u gradu prvo proglašava javnom potrebom u kulturi grada Zagreba. Dakle, uvijek govorim, dakle, da stvar kreće od kulturnih vijeća. Da li je ta, dakle, da li će tom ustanovom, institucijom upravljati nekakav poseban menadžment, dakle, struke koji će biti pri toj instituciji, ili će njime upravljati vijeće za ples, u stvari. To je isto tako jedna mogućnost organizacije, dakle, vijeće za ples tamo gdje aplicirate na sredstva, gdje aplicirate za termine dvorana, za termine u dvoranama grada, pa onda na taj način institucija ta koja se bavi plesom ili bilo kojom neovisnom scenom, u stvari ima jedan facility management, jel, koji provodi odluke stručnoga vijeća. Dakle, to su sada razni modeli o kojima možemo razgovarati. Ono što je važno reći, dakle, opet struka da. Evo, nadam se da ćemo uspjeti početi govoriti o nekakvoj malo široj viziji, jer ovako jednu po jednu stvar vrlo limitirano možemo dati odgovore. Da, na vašu žalost još ćemo se malo zadržati na ovim užim temama, ali nadamo se neće dugo trajati. Dakle, da, koliko se do sad kroz ovaj razgovor moglo bi se reći da više manje slično govorite o tome da sad treba stvari usustaviti, dobro vidjeti, znači tek treba vidjeti kako što se tiče plesa stvari najbolje riješiti, no mi bez obzira na to, barem možda neke okvirne vizije kakve imate, imamo i konkretna pitanja u tom smjeru. Dakle, evo, tu ćemo ovo 6. i 7. ćemo spojiti u jedno, da čim prije možemo i na ove šire stvari doći. Koje modele financiranja plesa nudite, dakle, konkretno imate li viziju o tome, i kako planirate kontinuirano unapređivati sistemske uvjete za rad u polju plesa? Zato što nisam sigurna koliko je šira javnost svjesna u koliko prekarnim uvjetima žive plesači. Znači, koliko nemaju mogućnost zapošljavanja, bilo kakve sigurnosti u smislu mirovine, uplaćivanja, bilo kakvih dohodaka, osim autorskih honorara. I do koje mjere su zapravo potpuno izloženi bavljenju plesom kao neke vrste posvećenom hobiju, potpuno voluntaristički, osim ako ne apliciraju za europske fondove, i tu isto tako opet ostaju na jednom projektu godišnje. Znači, to je jedna struka, ako govorimo o kazalištu, koja je najugroženija, u kojoj se najteže dobiva bilo kakva sigurnost u smislu radnog mjesta, i najlakše se gubi, koja nema svoju ustanovu. Dakle, to ovo pitanje koje smo vam sad postavili, u smislu koliko ste svjesni prekarnih uvjeta rada te konkretno struke plesne, je nama užasno važno da čujemo vaš odgovor.
Da, evo onda isto tako da skratimo stvari pa da čim prije možemo na raspravu, zapravo možemo u ovom jednom tri pitanja postaviti. Dakle, koje modele financiranja plesa nudite, kako planirate kontinuirano unapređivati sistemske uvjete za rad u polju plesa i kako mislite unaprijediti temeljna ekonomska i socijalna prava plesača? Pa ne znam, hoćemo početi sad. Evo, može, da, tako je, da. Dakle, modeli financiranja, dakle ono što sam prvo rekao, mislim da je dakle potrebno odvojiti znatno veća sredstva za program. Mi smo uopće, dakle u kulturi, ovo što je gospođa Mrak rekla, to je otprilike točna informacija, mislim da je situacija još gora, dakle da mi imamo samo manje od 10% sredstava koji idu za program, preko 90% sredstava idu za plaće i za hladni pogon. Jedan dio toga što od tih 90% sredstava se mogu naravno smatrati programskim sredstvima jer se koriste za naknadu, za proizvodnju, međutim jedan mali dio od toga. Dakle, prvo je važno povećati sredstva. Dakle, i stimulirati ples kao zaista najzapostavljeniju granu umjetnosti. S najvećim brojem međunarodnih poslovanja. S najvećim, dakle, to su, dakle, evo sad si me odmah, dakle, radi se o sljedećoj stvari. Kako financirati? Uvijek problem, ne samo u plesu, problem u svim segmentima je kod nas zbog toga, u tome što ne postoje evaluacije. Kriteriji se još neki općeniti donesu. Naravno da se ne poštuju, naravno da se ne boduju, naravno da ne postoji profesionalno bodovanje i profesionalno odnos prema tim stvarima. Međutim, ono što nikako ne postoji kod nas, to su evaluacije. Vi bez evaluacije ne možete unapređivati ni jedno područje djelovanja. Zbog toga što vi na temelju evaluacija određujete vrijednost određenih projekata. Vi ste danas u situaciji, dakle, da neko može nekome iz gradskog dodijeliti neka sredstva, dakle, bez obzira na to što njegov program sadrži i koji su njegovi do tada postignuti rezultati. Dakle, problem je, dakle, opet, dakle, širi od toga. Moram vas samo precizirati, znači, ako idete prema tom, opet sada iz pozicije stranke, ili nezavisne kandidatkinje koja u svakom slučaju namjerava voditi neku, provoditi politiku. Znači, na koji način mislite osnovati evaluacijski odbor, vijeće, tijelo koje će izbjeći ove zamke klijentelizma? Dakle, postoje profesionalne evaluacije, postoje uzori vani kako se rade profesionalne evaluacije. Mi imamo nekih primjera, dakle, to su vrlo tehničke stvari, jel? Kako se boduju određeni rezultati, izvedbe, nagrade, gostovanja, dakle sve ovo što ste ne... Dakle, u tome naravno treba sudjelovati struka. Dakle, postoji jedan ovaj dio tih tehničkih podataka koji se boduju, drugi dio podataka koji ima sve druge kvalitete koje se propisuju, dakle od inovativnosti, aktualnosti programa i tako dalje, to je stvar, dakle, vijeća o kojima govorimo, koji trebaju biti izabrana na što široj platformi, jel, predstavnici same struke. Dakle, struka mora imati tu, opet struka mora biti glavna, dakle, i u uspostavljanju i u kontroli tih evaluacija. Jel? Dakle, to su evaluacije, to je jedna stvar. Druga stvar je, što je jedan važan dio ovoga programa koji mi zastupamo je, dakle, stvaranje nove publike. Mi smo izgubili publiku. To je užasan problem, ne samo u plesnom, to je u dramskom kazalištu i tako dalje. Stvaranje nove publike, pokretanje projekata, prvo projekta na tragu nekadašnje, ako se sjećate, muzičke omladine, dakle, gdje su djeca od 11. do 15. mi imamo ideju do 18. godine, dakle, gdje dobijaju mogućnost, dakle, gdje bi se radili programi u kojima bi, dakle, dobili određeni broj dramskih predstava, određeni broj plesnih predstava, opera, izložba, dakle, na taj način, to je još jedan od mogućnosti, dakle, povećavanja interesa, dakle, za ples i stvaranje nove publike, što onda omogućuje, dakle, i što onda i trebalo bi imati, dakle, konkretan utjecaj i na egzistenciju. I ne razmišljate recimo o tome da bi sva zagrebačka kazališta trebala imati stalno zaposlene plesače i koreografe, recimo? Ili da bi bar neka trebala imati? Ja inače, dakle, ja sa, dakle, sa, dakle,
dakle, mi smo se i našli na toj platformi pristupa. Ja nisam siguran da su stalna zaposlenja sretno rješenje. Zašto su sretno rješenje za glumce, a nisu za plesače? Ne, ja ne mislim da su sretno rješenje za glumce. Ja nikad nisam bio zaposlen glumac. Prema tome, dakle, ja svjedočim ono što ja živim. Dakle, ja cijeli život živim na tržištu i dakle, na tržištu koje u stvari ne postoji. Jer mi u dramskom dijelu programa mi nemamo tržište. Jer vi kada imate 90% ljudi na plaći, onih 10% vi ne možete reći da su na tržištu. Oni su u stvari na jednom tržištu koje je strašno monopolizirano. Dakle, stvar je upravo u tome, dakle, da učiniti jednu protečnu mogućnost. Naš zakon, problem je opet, mislim, ne pridržavamo zakona. Zakon o kazalištima upravo to i predviđa. Ugovore na 1, 2 i 4 godine. Ok, znači to je model za koji se zalaže. Hvala. Hvala vam, evo ja ću pokušati, naravno, pokušati dostojno zamijeniti našu kandidatkinju. Mnogi od vas ovdje koji sjede i ovdje gore i neki koji sjede ovdje u publici, moj stav znaju. Dakle, kroz ove silne mjesece suradnje vas i mene kao gradskog zastupnika po pitanju sudbine Zagrebačkog plesnog centra, mislim da ga ne trebam ponavljati svoj stav koji je vrlo jasan, dakle da, apsolutna samostalnost. Da li je to model javne ustanove koju sam tada i na odboru sam predlagao? Jer ako je mogla jedna glumačka družina dobiti svoj centar za kulturu u gradu Zagrebu za dosta velike novce svih nas, dakle i vas ovdje, da. Dakle, onda ne vidim razloga zašto to ne može dobiti plesna scena u Zagrebu, to sam tada jasno rekao. Isto tako, da li je model pogona primjenjiv i na ovo? Mislim da da, mislim da je, ali on je nešto dugotrajniji. On se ne može sutra napraviti, on ne može biti rješenje koje će stupiti, ajmo to tako reći, na snagu 1.7. jer treba puno dulji proces, uključuje nekakve europske novce. Znate, a Zagreb se nije baš pokazao do sada kao grad koji poštuje europske novce, ko zna iz kojih razloga. Možda od onih koji javno se govore da možda nisu onako, ne mogu se dijeliti kako nekome padne, što je rekao i gospodin Torjanac, bez kriterija. Odgovor na ovo pitanje, vrlo slično na tragu ovoga što je gospodin Torjanac rekao. Dakle, jedan ugovorni model je nešto o čemu treba početi razmišljati. Dakle, to ostavlja i slobodu da vi zapravo svoju kreativnost izražavate što je moguće više u raznim segmentima. Ono što je bitno napomenuti, vi ako gledate iz današnje perspektive financiranje između ostaloga i plesne umjetnosti u Zagrebu, onda nam je budućnost jako crna. Onda to nije dobro. No kako mi svi ovdje gledamo u budućnost, gledamo Zagreb za 20 godina, onda su to i neke nove politike. Dakle, one uključuju potpuno promjenu uopće programsku evaluaciju. Ona uključuje, dakle, samostalni ured za kulturu je uopće, o tome se više ne razgovara. To je tema koja je apsolvirana i mislim da ovdje nema niti jedne osobe koja će reći nešto protiv toga. Ali onda to uključuje, dakle, potpuno drugačije promišljanje politike kulture u Zagrebu. Ona onda mora uključivati kulturu kao razvojni segment grada, kao nešto što dodaje dodanu vrijednost gradu Zagrebu, kao nešto što trebaš uložiti, ali nešto što će ti se mnogostruko, višestruko vratiti, kroz profiliranje ljudi, umjetnika, politika koje će to pratiti i onda će naravno doći i povećanje sredstava financiranja, odnosno povećanje financiranja. Zašto? Dok vi imate politiku koja kulturu shvaća samo kao zabavu ili kao nešto za privlačenje turista na adventu, onda je vrlo teško razmatrati što ćemo mi sa plesnom scenom u sljedećih 5 godina. Ali ako promatrate kulturu drugačije, onda znate što ćete. Dakle, netko tko otvara prostor razgovora, redovno razgovorom možete riješiti nagomilane probleme. U sve ovo što ste napomenuli, mislim da je segment ovog posla koji se radi, je treba inzistirati, grad ima obavezu tražiti zakonska rješenja na razini države za reguliranje statusa samostalnih umjetnika. Ono trenutno nije dobro, po mom osobnom mišljenju. Dakle, ne možemo reći to je pitanje vlade. Da, je, formalno, pravno je. Ali grad kao što je Zagreb, u kojem djeluje, sad ću lupit cifru, nemojte zamjeriti, 60-70% svih umjetnika u Hrvatskoj ima obavezu boriti se za njihova prava na nacionalnoj razini. Jer Zagreb nije neki manji grad, Zagreb je Zagreb. Dakle, da, promjena i zakonske regulative, ajmo vidjeti što se može kvalitetnije napraviti. I na kraju,
volio bih da se opće ovdje više, znam zašto ste reagirali na ono kad je kolegica rekla da li se struka isprofilira. Dakle, govorimo stalno, ja zbilja ne vidim kako bi ja kao nekakav mogući nositelj političke vlasti u Zagrebu u perspektivi možda imao ikakvo pravo uopće sumnjati u neku udrugu strukovnu koja je putem redovnih procedura izabrala svoje vodstvo i okuplja veliki broj umjetnika u njoj. Dakle, oni su moj partner za razgovor. Oni su moj partner za razgovor. Ja nemam pravo uopće dovoditi to u pitanje. I zato mi nije jasno ako se ne dovodi u pitanje, ne znam, Društvo književnika Hrvatske, ako se ne dovodi neka mnoga druga društva u pitanje, zašto se uopće dovodi u pitanje uopće kompetencija udruge plesnih umjetnika koja je trebala biti partner i ovim nesretnim, ja se to usuđujem reći, to javno govorim, zakulisnim gađanjima oko statusa Zagrebačkog plesnog centra, oko toga da nitko nije to u gradu Zagrebu znao, odnosno mi koji smo trebali nešto znati kao članovi Odbora za kulturu, ništa nismo znali, nego se preko noći donijela odluka da se upravlja od strane ZKM-a. I naravno, kada se takve odluke na taj način donose, naravno da u vama onda postoji određena doza sumnje da se nešto s time planira što nije dobro. Zato je šteta, i to sam naglašavao, jer je ovdje i voditeljica Zagrebačkog plesnog centra, kao što sam rekao na odboru, nitko ne sumnja u njene kompetencije, stručnost, obrazovanje, ali sumnjamo u ono što stoji, može stajati iza toga, jer se nije željelo uopće javnost upoznat sa intencijom što se zapravo želi. Zato ja bih volio da zgrada koja je namijenjena, koja je rađena namjenski za ples, ne za nešto drugo, nego namjenski za ples, zbilja to i ostane, ali da se s njome upravlja u budućnosti na puno kvalitetniji način, naravno, a gdje ćete vi biti uključeni, naravno, ali kroz koji model, dakle, postoje dva modela. Jedan je jako brzo primjenjiv, drugi malo dulje, ali, velim, nove politike, novi uopće koncept financiranja. Hvala puno. To je sve lijepo, nove politike, ali politika je vrlo stara ovdje i oni koji su se ponašali raznoliko u njoj su nam vrlo poznati i pripadaju i današnjim, znači, ljudima koji nastupaju sa novim politikama, a pokazali su isto tako u jednom trenutku da vole stare dobre politike. Znači, nama treba kompletna revaluacija pojma politika, tko je političar i kako se uopće treba ponašati u politici. Ja sigurno nisam došla ovdje da propitkujem postoji li plesna udruga, kakva je, nego sam došla razgovarati o ovim problemima koje ste vi ovdje znači rekli. Ono što je tvrda činjenica, što je trenutno stanje stvari, je da je grad u 2017. godini dodijelio oko 2.500.000 kuna, znači različitim, kroz programe javnih potreba u kulturi, plesnim ansamblima i plesnim projektima, kao i neću sad nabrati jer nemamo vremena, koji su sve prostori sa plesnim sredstvima sudjelovali sa plesnim predstavama u dodjeli tih sredstava, da ne gubim vaše vrijeme. Znači, postoji, znači, već nekakvo tvrdo stanje stvari koje pokazuje da nije baš sad grad potpuno slijep za ples, a postoji i neki dokaz da nije čak niti ZKM u ovoj trenutnoj situaciji potpuno slijep za plesni centar i za neke njegove programe, i ne bi li plesni centar trenutno funkcionirao najbolje što može. Znači, u prošlosti smo gledali jedan neuspjeli model, a to je da kapitalnim resursima upravlja udruga ili umjetnička organizacija koja jednostavno nije mogla skrbiti objektu. To je bila prošlost. Onda su se nametnula dva modela. Jedan je, znači, da bude kao centar za kulturu u maniru histrionskog doma. Glumačka družina Histrion, to isto sve znamo, da sad to ne bi nešto previše elaborirali, ali isto tako ni oni nisu mogli vlastitim prihodima održavati zgradu Histrionskog doma. I onda se dogodila ta priča o Zagrebačkom kazalištu mladih, koje ovdje nastupa u stvari kao jedan prijelazni period od ove teme o kojoj smo pričali. Znači, događa se jedan model produkcijskog centra gdje i drugi mali pravni subjekti mogu izvoditi svoje programe i vidi se da neki program postoji. Je li pogon jedinstvo, bivši centar za nezavisnu kulturu, ovdje nama nešto čemu težimo da se dogodi isto tako u plesnom centru,
ali nije niti Pogon Jedinstvo tako jako transparentan u onome što i kako trenutno radi da bismo mogli elaborirati što se točno u tom pogonu događa. Znači, stvari moraju u svakom segmentu biti mnogo, mnogo jasnije. A s druge strane, koliko god bi se mi ovdje možda trebali svi skupa sučeljavati, što je pomalo smiješno jer mislim da dijelimo otprilike vrlo slična razmišljanja, ovo što je gospodin Torjanac rekao nije rješenje niti stalni radni odnos koji zvuči tako divno svakom umjetniku, jer kazališta imaju enormne probleme upravo s time da ima strašno puno glumaca koji recimo nisu aktivni na sceni, ali su plaćeni, oni koji ne mogu glumiti u kazalištu jer nisu zaposleni, a talentirani bi i nastupali bi, ne mogu jer moraju se zaposliti. Poznajem puno takvih. Znači, problemi su ogromni. Čim se taknemo nekog drugog segmenta umjetnosti, možemo reći da je većini ljudi koji su umjetnosti se suoči s time da je umjetnost kao neka vrst gotovo pa hobija, da tu nema pravog priznanja, nema prave plaće, a ono čega nam svima silno nedostaje je nekakva sigurnost, da znamo što će sa svima nama biti sutra. I ja se tu apsolutno, znači, sa svim ovim premisama koje smo čuli u vašim pitanjima slažem, ali naravno da ih trebamo izrazgovarati i vidjeti kako bi to tehnički funkcioniralo, kako bi ta ustanova rješavala sve tekuće probleme i da li bi model odlučivanja te ustanove onda doista bio na zadovoljstvo svih ostalih i tko bi bili ti koji bi onda radili tako da svi pripadnici neke scene, u ovom slučaju plesne, ali možemo govoriti o nakladništvu, bilo čemu, budu zadovoljni. Moje iskustvo s nakladništvom pokazuje da je scena silno razjedinjena, bez obzira koja. I da u tom mnogoglasju će se jako teško profilirati jedan glas za kojeg će većina reći da je to upravo glas svih. I to nas sve muči u svim segmentima bilo kojeg umjetničkog života, je razni glasovi koji vuku u neke razne vizije. A dok smo mi svi skupa razjedinjeni, naravno da se onda i događaju stvari koje se nama ne mogu dopasti, gdje se osjećamo da gubimo tlo pod nogama, da nemamo egzistenciju, da nemamo budućnost. I to je jedan vrlo, vrlo složen problem i čini mi se ko nije jeo umjetnički kruh sa 14 kora da uopće ne može o tome niti sanjati šta se tu sve događa. A kako se on rješava? Naravno da se rješava politikom, naravno da se rješava obrascem političkog ponašanja koji ne može biti takav kakav je. Ja to prva mislim, doista, ali isto tako i promjenama nas samih. Jer i mi sami često vlastitom razjedinjenošću pridonosimo jednom kaosu i kakofoniji koja ne može dovesti do konačnog rješenja. Hvala. Ja ću morati reagirati na neke stvari koje su izrečene, pa po cijenu da ovoga ne stignem reći, odgovoriti na pitanje ovoga. Prvo, u Pogonu Jedinstvo je nešto netransparentno samo ukoliko grijanje za čadi, jer nije gradonačelnik popravio, pa onda možda ne vidite od dima u Pogonu Jedinstvo što se radi. Inače je Pogon Jedinstvo institucija koja ima transparentnu mrežu odlučivanja o tome što će tamo igrati, objavljenu na stranicama na internetu sa svakim segmentom tehničkih zahtjeva koji se obrazlažu, ispuni se aplikacija, dobijete odgovor u roku od 3 dana, koji su termini zauzeti, kalendar je jasan, Pogon Jedinstvo ne producira predstave osim u malom dijelu svojih aktivnosti jer nije ni zamišljen kao mjesto koje će producirati nego koje će servisirati scenu. I ovoga Pogon Jedinstvo objavljuje sve svoje dokumente o financijskom poslovanju uredno na svim zakonski određenim instancama. Unositi dvojbu oko toga da je Pogon Jedinstvo netransparentan, mislim da ovoga je u najmanju ruku ovoga neprimjereno i neargumentirano. Drugo, vi ste iznijeli podatak o 2,5 milijuna, ako se ne varam, ili oko 2,5 milijuna kuna. Je li znate koliko je to predstava i festivala? Pa po mojoj procjeni se radi oko 100 i nešto produkcija plus jedan veliki ovoga međunarodni festival plus 2 velika ansambla koja su u tome, koji imaju gotovo paušalno određeno financiranje. Koliko kazalište Komedija dobije novaca godišnje i za koliko produkcija? Mislim, ne morate mi odgovarati, znamo svi. Ono što hoću reći, po prilici isti iznos za 4 produkcije. Nekad 5. I pritome to kazalište ima stalno zaposlene i plesače
i glumce i izradu scenografije u svojim radionicama i plaće za upravu i ovoga garantiranu mirovinu i da ne govorim što. Grad Zagreb je prije svega odgovoran za to što vi nazivate rasulom na sceni, jer je Grad Zagreb, dajući po 20.000 kuna svakom za njegovu produkciju, usitnio do te mjere produkciju da više niko nije bio u stanju nikoga zaposliti ni na kakvom projektu. Svi su se prijavljivali da dobiju 5 do 20.000 kuna da imaju od čega preživjeti i od plesača su se svi pretvorili u koreografe iz nužde. Svi su se morali sami registrirati, ne bili dobili novce i imate od jednom eksploziju raznih udruga pojedinaca ovoga koji se registriraju, jer nema ustanove u Gradu Zagrebu koja kupuje vaše predstave, prezentira vaše predstave kao što postoji u svakom normalnom gradu u Europi u kojoj još uvijek ja mislim da jesmo. Isključivo je Grad Zagreb odgovoran za to što prostori koje imamo u gradu propadaju, iako su novo otvoreni. Grad Zagreb je zainteresiran za ulaganja i razvoj u kulturi dok god postoje građevinske investicije. Tog trenutka oni miču ruke, primjer vam je kazališna dvorana u Muzeju suvremene umjetnosti. Drugi primjer, Pogon Jedinstvo. Treći primjer je bio onda kad se otvorio Zagrebački plesni centar, kad smo mi inzistirali da se odvoji novac za programe. Sve ono što sadašnja uprava tvrdi da radi, a gradio je ne znam kojim načinom dodijelio sredstva i da li uopće u vremenu aplikacije je bilo legalno da predaju aplikaciju za ta sredstva koja su dobili za program koji je isto tako prijavila Mirna Žagar, bila u roku prijava ovoga za grad. Dakle, tu je cijeli niz poteza koje grad radi ispod stola, zapušta dvorane, odite u MSU, svaka žarulja koja izgori gore ne znači zamjenu žarulje nego skidanje reflektora i spremanje u skladište. Grad Zagreb sad će uložiti u RANS, bivši RANS Moša Pijade, bit će ista stvar. U Remetincu bit će ista stvar, jer neće stvoriti strukturu za financiranje djelatnosti u tim prostorima. I onda se hvali kako mi otvaramo u kulturi, mi investiramo, a scena se urašava jer mi trošimo 90% svojih sredstava na održavanje tih praznih i prokišnjavajućih novih prostora. Jer nema nikog zaposlenog. Ja za razliku od svojih kolega mislim da je stalno zaposlenje civilizacijska vrijednost. Koga god, ljudi nisu krivi što imaju kolektivne ugovore. Krivi su načini valorizacije, djelovanja ustanova, jer jedini, ponavljam, kriterij menadžeriranje i ovoga broj gledatelja. Naš cilj je prije svega, kao što sam rekao, promijeniti modele valorizacije. Drugo, povećati produkciju. Mi smo prije nekoliko dana javno prikazali kako samo da prestanemo slijevati iz gradskog budžeta onaj iznos koji ide obitelji Mamić ovoga svake godine, riješit ćemo sve probleme, ne samo plesne scene. Da, samo postoji, to je jedan zacrtani i zabetonirani model koji vi mislite da se ne da riješiti. Da, može se razgovarati o tome da li profesionalni sport koji stvaruje tolike količine novca na prodaji svojih igrača treba dobivati taj tip potpore od Gradskog ureda za kulturu, sport i obrazovanje. Osnujte fondacije koje ćete skupljati novac pa financirajte ovoga profesionalni sport iz tih sredstava. Ali samo taj novac koji se daje obitelji Mamić riješi sve probleme ove scene i doživotno ljudi imaju od čega živjeti i raditi. Dakle, dok god... Nadam se samo da me neće sad iz populističke stranke prozvati da ovoga je to populizam, ali to je računica. Ta je računica vrlo jasna. Prije 3 godine 11 milijuna kuna od sredstava nezavisne scene nestalo iz budžeta. Završili su u istom iznosu kad je gospodin Lovrić preuzeo Cibonu. U istom iznosu se 11 milijuna kuna odvojilo na Cibonu. I to su računice. Mi govorimo, za razliku od većine kandidata koji trenutno ovoga gospodina ovoga znam da radi u skupštini pa mora to raditi, ali mi čitamo papire koje grad objavljuje. Mi pratimo što odlučuju, koliko to košta, kako se to financira. I vjerujte da imamo puno bolji uvid jer smo i tamo i ovdje dolje na dnu. I iz tog uvida je jasno samo jedno. Ovdje niko nema uvjeta za zapošljavanje plesača. To je umjetnost. Grad se diči time da je multikulturalan, to je najinkluzivnija umjetnička praksa u Hrvatskoj koja postoji, u kojoj nema pitanja ovoga o LGBT zajednicama, o pitanju koje je nacionalnosti tko i tko što radi, koja ovoga bi mogla biti sukus
onoga čime će Hrvatska pokazati grad Zagreb da zapravo je jedno tolerantno društvo, društvo u razvoju. Međutim, razvoj je problem s kojim Zagreb nema rješenje. Vi u Zagrebu 10 godina možete dobivati 20.000 kuna ili 5.000 kuna ili 100.000 kuna, što god napravili, vi nećete otići gore ni dolje za 5%. Dolje ćete otići možda ako nešto javno kažete kao što ja sad govorim ili kao što se dogodilo ove godine svim ljudima koji su javno govorili iz inicijative za ovoga plesni centar ili barem većini da su ostali bez sredstava. Možemo pobrajati ovdje. Pogledajte si knjige. Ko je javno govorio, ko je ostao bez novca. I znate što je preporuka? Ja sam neki dan bio tamo. Pa odite u ZPC. Šta ću tamo dobiti u ZPC-u? Ja mislim da, ja ne želim stvarno tematizirati ljude koji sad rade u ZPC-u. To je ovoga sklop okolnosti, ljudi traže posao, ljudi imaju želje, planove, budućnost, svašta odlučuju ljudskim životima zašto idu, gdje idu. I ne bih ja tu sad sudio. Ali to da je grad Zagreb bez ikakve strategije, i to nije tehničko pitanje, ZPC nije tehničko, to je strateško pitanje. Zagreb je urušio plesnu scenu koja je cvjetala prije otvorenja Zagrebačkog plesnog centra. Interes cijele Europe je bio fokusiran na Zagreb u tom trenutku. Svi su dolazili ovdje gledati što se događa i otvorio se plesni centar i kao crna rupa samo progutao ovoga sve to što je bilo. Ispričavam se, oduzimam vrijeme drugima. Ali hoću reći da postoje modeli i zašto grad Zagreb ne može razmišljati ne o stalnom zapošljavanju, nego kao što je to isto tako u nekim sredinama prisutno, minimalni garantirani prihod za ljude koji su aktivni u svom polju i možda ne mogu ostvariti. Budžeta ima. Na koncu konca gradonačelnik to stalno ponavlja. Hvala. Mislim da je vrijeme da uključimo u ovaj razgovor i publiku, struku, više manje opet, čini mi se. Izvolite. Pa ja evo imam pitanje za gospođu Runjić, predstavnicu Bandić stranke, jel? Da, 365, jel? Kako zapravo vi vidite točno taj prijelazni period o kom govorite? U kojem ga vremenskom roku točno vidite? I u šta bi taj prijelazni period iz ovog modela koji je sada trebao prijeći? Ja taj prijelazni period vidim recimo do kraja ove godine. I vidim da bi se u tom terminu trebalo, ako mene pitate, dogoditi neka transformacija ove situacije koja je prevelikom broju ljudi očito izuzetno teško podnošljiva. Da bi se to moglo dogoditi, naravno, mora se razgovarati. Razgovor je očito veliki problem svima, čak i nama ovdje, a kamoli ne nekom drugom. Zato sam i ono naivno rekla da bi trebalo pričati s 300 ljudi. Jer ja osobno ne znam točno kako bi budućnost trebala izgledati i kako bi se ona konkretno artikulirala bez da ne razgovaram sa apsolutno svima koji su za tu budućnost zainteresirani. Sve drugo mi se čini da je jedno pusto lupetanje. Tako da čini mi se da je promjena nužna, ima jako puno sudionika koji tu promjenu žele, sudionika te scene koji bi nešto sasvim drugčije htjeli ovdje raditi. Trebalo bi zaista razgovarati, a razgovor mi se čini da je bolna točka svima uvijek i od uvijek. Ja osobno sam životno srela jako malo ljudi s kojima se uopće može bilo čemu razgovarati. Zašto je to tako, ne znam. Možda bih mogla kao Sergej za sve prozvati samo jednu osobu koja je kriva da se loše komunicira. Mislim da je to malo šira slika. Evo, Sergej, reci. Pa nisam ja prozvao jednu osobu, ja govorim o onima koji upravljaju gradom. Ja sam spomenuo nekoliko osoba i nekoliko stranaka. Ja mislim da u Zagrebu kontinuitet te politike postoji, ajmo sad brojati samo od 90. Prema tome ovoga, ne govorimo o jednoj osobi. Bolje da idemo na pitanje publike, jer stvarno više nemam vremena. Evo, ja ću vam samo odgovoriti na pitanje koje ste bili postavili, no prije samo da vam kažem ovo oko razgovora. Zanimljivo je da to postavljate, da je potreban dijalog, jer Udruga plesnih umjetnika Hrvatske i plenum Zagrebačkog plesnog centra je u ne jednom, nego u nekoliko navrata
pokušava uspostaviti dijalog otvoreno, otvorenim pismima, znači po pokušajima javnih rasprava do pokušaja dolazaka sastanaka, na sastanke uživo, a na jednom od sastanaka koji se dogodio, gospodin Lovrić, znači pročelnik, je nama otvoreno, što stoji u zapisniku, rekao: ustanovu nećete dobiti. Tako da je meni jako zanimljivo da trenutno vi otvarate s tim da do kraja nove godine bi se ustanova i mogla dogoditi. A odgovor na pitanje kakvo trenutno je situacija u ZPC-u, ja vam želim reći da je trenutno Udruga plesnih umjetnika Hrvatske u bojkotu, što je odlučeno na sazivu zajednice, znači članstvo je donijelo tu odluku, i kao što je već kolegica rekla, ovim se zatvara taj ciklus. Kako će biti dalje, pričekat ćemo ishode izbora pa vidjeti koja će biti uopće politička klima u gradu i da li će biti stvarne potrebe i za dijalogom. Ali ono što želim reći, nadovezala bi se na ono što je rekao gospodin Pristaš, je upravo da nas ne zanimaju stvari ispod stola. Evo, i to je jedina stvar zašto smo mi protiv sada načina kako se upravlja ZPC-om, kako je ZPC postao. Imali smo priliku da se ustanova osnuje, znači ne jednu, dvije prilike su bile, nisu se dogodile. Stvari su se događale preko noći, kao što je rekao gospodin Stojak, u skladu sa mišljenjem javnosti, građana i struke. I drugo, znači ovo je naša gesta nezadovoljstva kako se donose te odluke. To kako je sad trenutno u ZPC-u, to je druga odvojena priča. Ova naša gesta ide na taj, znači odgovor je upravo na to. Evo, hvala. A sad možemo i... Da. A ako ste naveli da postoji volja za razgovor, kada vi ste trenutno na vlasti? Recite nam, sljedeći tjedan. Doći ćemo, razgovarat ćemo. Moj broj telefona ću vrlo rado dati svakom ko treba i sa svakim ću razgovarati. Ali ne treba nam broj telefona, treba nam datum za razgovor. Mi pokušavamo dobiti razgovor 12 mjeseci, puno ljudi u ovoj dvorani. Dakle, kad govorim da treba razgovarati, to govorim kao ja, kao Milana Vuković-Runjić. Govorim da nisam nikad nikome u životu odbila razgovor o nekom problemu. Koje konkretno probleme, s kojim konkretnim ljudima i zašto ste imali, ja nažalost ne mogu ulaziti u to. Ali isto tako mogu reći da budem li u prilici da razgovaram s ljudima koji imaju konkretan problem, da oni koji me znaju, znaju da nisam nikad bila zatvorena za razgovor. O tome govorim. Isto tako govorim da kada je na proljeće 2016. znači ZPC došao pod obruč ZKM-a, za to nije u principu trebao javni natječaj, to je gradski prostor. Dakle, to može izgledati... Molim, javna rasprava mogla biti. Mogla je biti, ali ne možemo o tome govoriti kao o nečem silno, baš gotovo pa s onu stranu zakona. Dobro, mogu, onda ću ja govoriti bez mikrofona. Ne, da mi... Možete odgovoriti na pitanje. Okay. Evo, ja idem sljedeće, samo da repliciram na neki način na sve ovo što sam čula. Jako me pogodilo ovo što je autonomnost, pa sam ja se nekako vodila mišlju. Baš me pogodilo, ko građanku i ko umjetnicu. Pa bi ja samo išla ovako za jednom činjenicom, da novac nije gradonačelnikov, nije od gradskih ureda institucija, to je novac građana. Pričamo o 36 milijuna kuna iz građanskog džepa, koje je otišlo u izgradnju namjenskog objekta za suvremeni ples. Znači, ja bih rekla da je građanstvo partner, i to super partner, znate zašto? Zašto je i investitor. Zaista investitor u ovaj objekt. A plesači su isto građani ovoga grada. Znači, i postotak sa mojeg autorskog ugovora je tamo otišao u izgradnju tog centra. Pa nekog ja mjesta, kažem grad, nekog mislim mjesta. Građani. I vašeg isto, i vašeg također. Sad druga stvar koja se nadovezuje na tu autonomnost je to stalno pitanje da li je struka dovoljno sposobna, da li je organizirana, koliko je ujedinjena, koliko je razjedinjena. To isto stvarno već i boli i peče. Pogotovo nakon ovih 14 mjeseci ove borbe koju vodimo
poprilično organizirano i poprilično ujedinjeno. Pa mislim da nam stvarno niko više ne može reći da ne znamo što hoćemo ili da ne znamo što trebamo također. A ako ste slučajno netko propustio bilo koje naše istupe u javnosti, u medijima, tu do sraga smo opet napravili, jako organizirano, lentu naše borbe gdje su popisane sve akcije i također i reakcije od strane gradskog ureda, pa možemo se tu zajednički prisjetiti koliko organizirano smo se evo dali u ovu borbu za struku i za našu vlastitu budućnost. Tako da mislim da smo sve to zajedno već dokazali, ne samo ovom borbom, nego našim rezultatima našeg umjetničkog rada. Također smo time dokazali da smo spremni i dalje raditi i da smo jako, jako svjesni da civilno javno partnerstvo ne znači da ćemo se svi baciti na leđa i uživati, nego znači da ćemo stvarno raditi. I mi smo na to više nego spremni jer znamo da radimo za sebe, za svoju budućnost i za boljitak struke. Sljedeća replika bi išla gospodinu Torjancu, ovo u svezi radnih mjesta. Isto tako jako zanimljivo, tu na lenti je također iskazano, da mi nemamo ustanovu, što smo ustvrdili, znači nije osnovana javna ustanova, no imamo zaposlene ljude u toj nekoj ustanovi koja to zapravo nije, nego je ZKM zaposlio nove ljude za rad pri tom ZPC-u. Znači radna mjesta jesu otvorena. Pa kad pričamo o prijelaznom modelu i o komplikaciji koja možda nastaje ukoliko bismo krenuli put javne institucije, onda ja mislim da smo mi s tim prijelaznim modelom zapravo dodatno zakomplicirali nekakvu budućnost otvaranja javne ustanove trenutačno. Mislim da je to je ono kako ja vidim iz pozicije struke i građanke trenutačno stanje Zagrebačkog plesnog centra. Još veću komplikaciju na putu prema autonomne institucije. Mislim, ja ne znam kako ste vi to shvatili, ja ne zagovaram ništa što se događa u plesnom centru. Ja sam, dakle, razlog zbog kojeg sam se ja uopće uključio u politiku, zbog toga što ovaj gnjev koji osjetim od vas sada, ja ga dijelim već 25 godina, u stvari, od kad sam završio akademiju i ušao u posao. Zato vas razumijem i razumijem vašu strast i vašu ogorčenost, jer je ona identična mojoj. Tako da ne bih volio da shvatite da ja zagovaram trenutačne modele. Ja sam se uključio upravo u politiku zato da se ti modeli promijene. Evo, to bih htio reći, pa onda u smislu ako možemo razgovarati negdje dalje o nekoj viziji u kojoj se ne moramo u svim dijelovima slagati, ali da vidimo ko nekako vidi na koji način daljnji razvoj opće prostora kulture i naravno prostora plesa. Dobar dan. Naime, danas pričamo većinski o plesnom centru i problematike koje njih more. Međutim, ja se u biti, ovdje sam u ime autonomnog kulturnog centra koji se nalazi u prostorima nekadašnje tvornice Ljekova Medika. Znači, mi smo već neuspješno jako dugo vremena pokušavamo od grada dobiti dokaz da postojimo na neki način i neovisno o tome, neovisno o derutnim prostorima koji nisu ispravni tehnički u puno pogleda, konstantno se stvara sadržaj, kulturni sadržaj raznih verzija i smjerova. I sad moje pitanje u principu nije pitanje, nego više nemogućnost da vjerujem da sve ove godine nas grad sustavno ignorira, s tim da naravno svaki mjesec uredno se ispostavljaju računi koji se uredno rješavaju. Znači, imamo nekakvu sivu situaciju gdje postojimo, a u biti ne postojimo. Neovisno o tome, stvaramo program, sadržaj, dobivamo znači, sredstva iz projekata grada, države također, Ministarstva kulture i dobivamo isto tako, evo pred jedan dana, dopis o tome da u roku 8 dana ispraznimo sve prostore od ljudi i stvari. Grad uporno nas ignorira. Mene samo zanima ne zašto, nego s kojim pravom ignorirate ljude koji, ne ljude, nego kolektive i dovodite u pitanje
uopće postojanje silnih ateljeja, filmskih studija, plesnih radionica, kazališnih radionica, da ne nabrajam. Gospođa Runjić, ako bi mi mogla odgovoriti na pitanje što grad, to jest bi u ovom slučaju, mislite učiniti po pitanju rješavanja situacije Medike? Da li uopće postoji nekakva vizija ili je ignoriranje, drugim riječima, polako, ali sigurno... Ali konkretno hoću čuti od gospođe Runjić, jer eto, voljela bi čuti što vi vidite, to jest zašto se ignoriraju bitni sadržaj u gradu. Koji je točan razlog i kad se misli početi to rješavati? Ako već se... Ako se mogu nadovezati samo na pitanje svima, koji su točno vaši planovi za prostor u Pirotjevo 11, kratkoročni planovi, znači unutar mjesec dana i dugoročni planovi u 5-10 godina? I kad možemo s nekim razgovarati u gradu? Da li je moguće s nekim razgovarati i riješiti pitanje? A ne odgađati, ignorirati i naprosto pustiti da stvar na neki način umre. Umire vašim ignoriranjem. I valjda je to vama u redu. Mi tako to tumačimo, da je to okej. Okay. Vi niste bitni, niste potrebni. Znači, dobimo sredstvo od grada, od države i u roku, znači u ponedjeljak moramo izaći van. A sljedeći tjedan počinje FAKI, 20 godina festivala alternativnog kazališnog izričaja, koji će držati, ja stvarno ne znam, na cesti. Možemo na cesti to napraviti. Gdje je mikrofon? Evo sam, molim vas, molite mikrofon. Mi ne treba mikrofon, kažem. Evo onda, mislim, dobro. Ma, malo mi je onako neobično sjedit kao na sceni s mikrofonom i nešto onako jako lijepo. Odgovorite na pitanje, molim vas. Odgovorit ću na pitanje, da. Samo kažem, ja sam upravo zato što i sama nemam nekih odgovora, se politički angažirala. Želim i sama neke odgovore. Kako to nama znači mi u ponedjeljak moramo van? Ne možete vi ne znati. Kako mislite? Sad ne zovite Bandića da je... Vi zastupate svoj... Vi ste sad govorili, ja vas nisam, čini mi se prekinula. I mislim da ova rasprava na ovaj način ne može biti vođena. Ispričavam se, ali stvarno ne može. Apsolutno, izvolite odgovoriti. Dakle, budem li ja u prilici da nešto promijenim i popravim što bih voljela biti, ja sigurno ne bih dopustila da vaša sudbina ovako izgleda. Ja osobno. I ovo što ste rekli me doista duboko potreslo i stvarno mi je žao. Međutim, molim vas da ne krenemo, ja sam ovdje došla na razgovor o sudbini plesnog centra, o njegovoj budućnosti i kako bi se ona mogla razviti u sljedećem nekom periodu od 5-6 mjeseci. Ja sam tu došla zato. Pa vas lijepo molim da o tome onda pričamo. Znači, odbijate odgovoriti na pitanje? Ne, odbijam odgovoriti na pitanje. Ali mi nemamo izbora nego doći ovdje. Znači, danas se priča o plesnom centru. Znači, mi ne bi bili ovdje da smo dobili ikakav odgovor od ikad, igdje, ikoga. Znači, mi smo prisiljeni tu naprosto ono maltene uzimat vrijeme za temu plesnog centra. Jer ovo je sustavna zajednički dobrima, o upravljanju javnim prostorima. Ovo je tema... Onda se ispričavam, onda sam ja krivo došla. Molim vas da onda definiramo o čemu je tribina. Može, ali ono što je zapravo vrijedno čuti, znači vi ste u nekoliko navrata rekli da ste ovdje u svoje osobno ime. Ne, ja nisam u svoje osobno ime, ali ja osobno sam prekratko u politici da bih mogla svakom ponaosob konkretan odgovor dati. Ja nisam pročelnica Gradskog ureda za kulturu. U tom slučaju bih imala sve odgovore. Ja ovdje dolazim ispred pročelnika, ali ne kao netko tko jest pročelnik i ko sve te odgovore ima. Obzirom da je ovo goruće pitanje, što biste savjetovali kao osoba koja dolazi ispred pročelnika Gradskog ureda? Što biste savjetovali kolegama da poduzmu sada u ovoj prilici? Pa savjetovala bih da se hitno sastanu s pročelnikom, a ako to ne može... Okej. Može, molim vas, bez ove ironije? Nije mi uopće ugodno ovako razgovarati. Nikome. Ne, ali vas je jako puno, ja sam jedna. Ali ste jaki. Ono,
Dobro, onda može, navalite svi. Možete mi grist ako želite. Ali ono što bih ja rekla jest da ja naravno mogu itekako razgovarati i reći pročelniku da vas hitno po tom pitanju primi. Hvala. Ali to je užasno bitno. Znači da vi ćete sada, ja sam shvatila vas u ovom trenutku, kao da ćete otići sa ovog razgovora i zaista porazgovarati sa pročelnikom za kulturu. Ne, nego ću ja poslati dopis o tome kako ovaj sastanak izgleda i što se događa i da lijepo molim da se dogodi taj sastanak. Neću osobno, nego ću izvijestiti pročelnika o tome što se događa. Službeno ću ga izvijestiti o tome što se događa i kakvi su to problemi. Molim se onda izvijestite i pročelnika imovinskog, zato što pročelnik za kulturu ne znači apsolutno ništa. On je službeno na našoj strani. Naravno, pošto nas Gradski ured za kulturu podržava financijski već godinama, tu se radi o nekim drugim uredima koji međusobno ne komuniciraju unutar grada. Dakle, to nije samo pitanje. Znači, ono što je bitno, to je na ovoj tribini da, ako smo se na početku izjasnili oko toga da javna riječ obvezuje, da vi uvažite ovo što ste sad upravo čuli kao javno svjedočenje isto tako o jednoj ustanovi koja se još, daleko se još mora boriti očito za to da postane ustanova, ali da dalje zaista prenesete tu. Da, ja sam to čula i ja sam to uvažila. Ok, hvala lijepo. Hvala vam. Možete li odgovoriti na pitanje, molim vas, koji su planovi grada Zagreba s tim prostorom konkretno? Da li se tamo gradi kongresni centar, da li se tamo gradi... Ne mogu odgovoriti na to pitanje konkretno sada koji su planovi grada. Ako imamo još nešto o plesnom centru, ako ne... Žao mi je, stvarno vas, moram ići. Vi ste, kolega Pristaš, tražili riječ još. Dakle, problem Medike, ako se ne varam, nije dobio odgovor od grada od 2011. godine ovoga. Nije dobio poziv na sastanak da bi se riješili problemi zbog kojih se zatvara. Zatvara se između ostalog zato što nemaju adekvatne vatrozaštitne uvjete i tako dalje. Tamo radi jako puno plesača amatera, plesača koji se bave time ovoga u slobodno vrijeme i profesionalnih plesača povremeno, i to je bitno pitanje ovoga između ostalog za razvoj plesne scene. U programu naše platforme je među prioritetima rješavanje adaptacija i ovoga investiranje u renoviranje tog prostora. Mi ciljamo na taj prostor kao startnu točku, minimum za pregovore o eventualno zamjenskom prostoru na sličnoj lokaciji u gradu ovoga koja dakle ima frekventnost, koja ima blizinu i tako dalje. I na tome ćemo raditi gdje god se našli poslije izbora ovoga. Ono što se meni čini iznimno važnim, a to je da se mora ova situacija u kojoj gradonačelnik taj o koji odlučuje ko će gdje i kako biti stubokom promijeniti. Gradska skupština je izgubila svoju funkciju u tom smislu. Gradski odbor za kulturu, bez obzira na pojedine članove koji su aktivni, je zadnjih godina vođena, ako se ne varam, od HSP-a, koji ima gotovo nikakvu ideju o tome što se događa u kulturi grada Zagreba, a pogotovo u civilnom sektoru grada Zagreba. Ovoga. Tako da, taj odbor, koliko god povremeno uspijevao neke stvari napraviti, je bitno izgubio svoju funkciju u odnosu na onu koju ovoga bi trebao imati. I čini mi se da što god se dogodi nakon izbora, gradska skupština će trebati biti ta preko kojih će se morati tražiti od njenih članova, onih koji će tamo biti, da ovoga da budu aktivniji i u tim odlučivanjima. Mi se nadamo da ćemo tamo igrati važnu ulogu u budućim procesima, pogotovo kad je riječ o ovim svim problemima. Da, evo, tu još će, dakle, imamo još troje ljudi se javilo za riječ. Trajimo sad već skoro pa dva sata. Da, žao mi je, evo, samo malo. Ja ću Nataši dati svoj osobni mail i vrlo rado ću, ako treba i pismeno, još odgovarati na pitanja. Ja stvarno nisam mislila će ovo trajati dva sata. I možemo nastaviti ovaj razgovor i kontaktirati. Ovo je moj osobni mail, ne događa se da na njega ne odgovaram. I šta god vas muči ili želite sa mnom pričati, molim vas, pitajte me na moj mail. Eto ga. Lijepo vas pozdravljam. Zahvaljujemo se na sudjelovanju. Samo nešto. Dok ne, evo, samo kratko. Dok ne.
Ja se ispričavam, oprostite, možete pričekati samo sekundu. Ja imam samo potrebu, pitam se cijelo vrijeme da li je uopće nužno da to govorim ili ne, s obzirom da odlazite ipak neku potrebu i možda kao i vi što do sada pričate sa osobne pozicije, ja pričam iz svoje osobne pozicije. Izuzev nekih vrlo rijetkih trenutaka u ova protekla dva sata koja su za sve nas teški i naporni, nismo čuli puno suvislih stvari. Svima nama koji smo govorili, ako niste primijetili, trese se glas. To je zato što smo, što ono što slušamo od vas direktno utječe na naše živote. Možda s jedne vrlo ljudske strane, s kojima zapravo ovo najviše uzrujava, što čujem, je da spomenuli ste u jednom trenutku da ste ljubomorni, evo što ne dolazite iz plesa. Biti plesni umjetnik i umjetnica znači živjeti jedan grozno prekarni život, cijeli život biti na rubu egzistencije i ovisiti o ovakvim diskusijama koje, nažalost, imaju vrlo malo nekakvog konkretnog rezultata za nas i naše živote. Pa idući put vas samo molim da pokušate ne imati retoriku koja nas direktno, barem mene govorit ću u svoje ime, omalovažava. Hvala vam. Dobro. To što sam rekla nije bila retorika. I meni se isto glas trese. Ja cijeli život u mračnoj sobi pišem knjige i od toga nemam apsolutno ništa. I kad kažem da znam da je teško biti umjetnik, to stvarno mislim. I kad kažem da je umjetnost dovedena na status nekakvog hobija ovdje, to stvarno mislim. Da sam ljubomorna na sve umjetnike koji su živjeli u Firenci u doba Medičejaca, ma kakvi god oni bili, to isto tako mislim. Jer su mogli raditi što su htjeli, kako su htjeli, u tomu su imali potpunu podršku. Sve što sam ovdje govorila nije bila nekakva prazna retorika i potpuni nedostatak razumijevanja. Ja kao umjetnik pokušavam puno toga shvatiti. Da ne pokušavam shvatiti kako stvari funkcioniraju i kako mogu biti bolje, ne bih ovdje niti sjedila. Meni je jako žao ako sam eto, tu nastupila u ulozi nekog dežurnog negativca, ali ja zbilja bih voljela da stvari bolje funkcioniraju. I ovo što sam govorila nije bila retorika, ali naravno prepuštam vama da ocijenite je li je bila ili nije. Ne mislim nikoga vrijeđati, niti to što sam rekla, nego Borges kad je umiro je rekao da mu žao da je probao cijeli život pišući svoje knjige i da mu žao da nije više trčao, hodao, plesao. Svaki pisac uvijek žali za time da jako puno vremena provodi u mraku za svojim laptopom. Samo to. Nije bila nikakva retorika, ni jeftina politika. I jako mi je žao ako vam je teško i suosjećam s vama doista. A sad, koliko to znači da to... Moram priznati. Dobro. Do duše, hvala vam. U redu. Molim lijepo. Eto, doviđenja. Ostavljam svoj mail, pa ako možemo još razgovarati o bilo čemu, slobodno mi se javite. Lijep pozdrav. Dakle, ja samo vas upozoravam, ako sad neko još dobije potrebu za dići ruke, nemojte ih dizati, evo još imamo troje ljudi što se javilo prije, pa već trajimo oko dva sata, to je, imamo zamor materijala već pomalo. Ništa, ja ću vas ostalu trojicu kandidata samo pitati, da li ćete, ako uđete u gradsku skupštinu i ako, u kojem slučaju ja vam svima želim da prođete dobro na izborima, da li ćete garantirati da po pitanjima kulture neće odlučivati ljudi koji su iz vaših stranačkih redova, samo po toj liniji da su iz vaše stranke ili iz vaše stranačkog reda, ili da su na neki način nepotistički vezani za vas? Da li prijatelji, da li familija, da li bilo što tog tipa? Pa vas molim svu trojicu da kažete kako će to s vama biti u smislu kulture. Evo, ja mogu najbolje, ili hoćete vi prvo? Pa, dakle, ja nisam kandidat za gradsku skupštinu, ja sam kao i veliki dio ljudi koji rade u platformi Zagreb, političkoj platformi Zagreb je naš, jedan od ljudi koji radi na programu. Dakle, specifičnost platforme Zagreb je naš je u tome da ne morate biti stranački čovjek i član stranke da bi sudjelovali u kreiranju programa. Naš program za kulturu kao i za sva druga područja trenutno je na stranicama
naše platforme, gdje ga možete komentirati, sugerirati, što u njega ubaciti, ocjenjivati prioritete itd. Pozivamo sve one koji se žele uključiti u izradu programa na bilo koji način, u bilo kojem aspektu njegovom, da se uključe ukoliko im to ideološka opredjeljenja ovoga dozvoljavaju. Ne morate biti, kažem, član stranke da biste sudjelovali u radu i najveći broj ljudi koji su trenutno uključeni nisu članovi stranke. Stranka ima minimalan broj ljudi upravo iz tog razloga da se ne bismo našli u takvoj situaciji. Drugo, što se tiče ovoga odlučivanja o financiranju, zasigurno mislimo da Zakon o kulturnim vijećima treba unaprijediti i striktnije regulirati da se ne može dogoditi ono o čemu sam govorio danas. Da ista osoba sjedi u vijeću za kazalište i ples, upravlja javnom institucijom i preuzima pod tu javnu instituciju jednu infrastrukturu koja ovoga i time pokriva cjelokupno plesno polje grada Zagreba. Osim školstva, evo školstvo je po strani od toga. Dakle, to je nešto što mi smatramo ključnim klijentelističkim problemom stranke koja je trenutno na vlasti i ovoga, čini mi se da, ja se nadam da kroz dva tjedna nećemo više postavljati pitanja osobi koju smo sad postavljali ovoga ili toj stranci, ne mislim ništa sad osobno ovoga, nego toj stranci, nego da će sva vaša pitanja dolaziti velikim dijelom i nama i da ćete ih sugerirati ovoga kao rješenja. Tako da, to je jedino što u ovom trenutku ja mogu garantirati. Hvala. Odgovor je da, nećemo to dozvoliti. Puno toga ovdje smo mogli čuti, zbilja smo se mogli, ja se mogao puno više puta uključiti, ali mislim da nije red. Jer, znate, kad čujete ljude koji su odgovorni za, ovu lošu gradsku politiku svih ovih 17 godina, kako vam ne odgovaraju na pitanja, onda se zapravo pitanje imali smisla uopće debatirati javno sa njima. Ukoliko ste u političku arenu ušli, bili kao neopredijeljeni pa se priključili nekoj opciji, onda morate biti svjesni da ste dužni odgovarati javno na pitanja. To je vaša odgovornost čim ste preuzeli ulogu da neki stav, neke opcije prezentirate u javnosti. Ja izuzetno sam ponosan na svoj mandat svega zadnje 4 godine u Skupštini, pripadajući jednoj političkoj opciji za koju smatram da je učinjala neke greške u prošlosti u svojoj politici, kako u gradu, tako i u državi, ali se ne smatram uopće odgovornom za to, niti kriv za to, jer sam netko tko razmišlja Zagreb potpuno drugačije od onoga što ga danas imamo. I to javno govorim već 4 godine, koliko imam javni prostor za to. Mislim da se ne skrivam. I govorio sam o mnogim stvarima koje su ovdje neki od kolega istaknuli kada oni nisu to govorili. I o Ciboni, i o Dinamu, i o javnom uništavanju javnih prostora. Vrlo egzaktno, s obzirom da ja vrlo detaljno gledam gradske dokumente, a nisam zaposlenik grada, nego sam samo gradski zastupnik. Nemam gradski prostor, kao neki koji su ga imali pa su ostali dužni. Ne financira me, ni užu, ni širu, ni ne znam kakvu familiju, niti jedan gradski program. I nikome nisam dužan. I takav ću i ostati, vjerujte mi, jer inače neću biti u politici. A inače nisam ni takav čovjek. Neće mi nitko moći kupiti. Ja bih volio da ova, ja se to sad usuđujem reći, ova trojka ovdje, trojka koja predstavlja određene političke opcije, to mislim, vodi iduću gradsku politiku. To je moje iskreno uvjerenje. Jer mislim da grad možemo zajedno promijeniti na jedan potpuno drugačiji kvalitetni način. Pogotovo u ovom segmentu koji je nama ovdje bitan, a to je kultura. Ja uz to vežem i ovaj društveni segment obrazovanja, društveni segment djelatnosti, obrazovanje i sport. Mislim da su to nositelji razvoja, budućeg razvoja grada Zagreba. Pogotovo kultura i u velikoj mjeri i sport. Obrazovanje je ono što moramo poticati kao temelj uopće da bi mogli napredovati. Ono što trebamo promijeniti, nitko u vijeću, bilo kojem, pa tako i u budućem vijeću za plesnu umjetnost, ne može biti da je ravnatelj kazališta. Ljudi, oni su mijenjali 2 puta u gradskoj skupštini natječaj za imenovanje ravnateljice ZKM-a. I to znate kad? 2. put neposredno pred sjednicu skupštine, jer su zaboravili uvjete ubaciti unutra. Ja u tome sudjelovao nisam i neću. I to neću dozvoliti da se radi ukoliko budemo u prilici
koliko budemo u prilici upravljati gradskim segmentom koji se zove kultura, ukoliko budemo u prilici. Dakle, i ne može se dogoditi da bilo tko tko je vezan uz određenu političku opciju presuđuje kako će se dodjeljivati sredstva. Vi morate biti većina u tom vijeću koja će odlučivati. Naravno da je odgovornost onda na kraju onoga političara koji to potpisuje. Mislim, politika na kraju potpisuje tu odluku, ali ako vi određujete koja se sredstva, na kojim vrijednostima, na kojim kriterijima dodjeljuju, ajde da vidim onog pročelnika ili nekog drugog ko će to odbiti i reći ne, to neću tako. Na kraju, ja nisam čekao, oprostite što sam tipkao dok ste vi možda govorili. Ja osjećam svoju odgovornost iako nisam pripadnik vladajuće većine ove u Zagrebu i nikad nisam bio i nikad neću biti ako i ostanu na vlasti. Ja sam u međuvremenu poslao SMS Tediju Lušetiću, kojeg znam, službeno ga znam. Dakle, nisam kućni prijatelj s njim, čovjeka znam iz svih ovih aktivnosti. I zamolio sam ga da vas što prije primi. A on, Lovrić i Lasić, koji je pročelnik gradskog ureda za imovinsko-pravna pitanja. Dakle, ja te ljude znam službeno i moja obaveza. Ako ja ovdje nešto čujem, neću bježati od toga, nego ću pokušati pomoći, jer to radim dok sam gradski zastupnik i bio i bit ću, nadam se, i u budućem mandatu. I rečeno mi je da je već jutros održan jedan sastanak. E sad, da, on je sad mi, evo, odgovorio mi, mogu vam pokazati poruku kasnije, da se nada da su problemi riješeni. Da, da, znam, znate i onaj sastanak koje čekaju ljudi iz Filmskog saveza su čekali u gradskom uredu, pa ga nikad nisu dočekali itd. Dakle, idemo zajedno raditi. Ja sa svoje strane, evo sad, ja mogu na sebe preuzeti obavezu da nazovem danas, sad kad izađemo odavde, nekoliko ljudi s kojima surađujem kao gradski zastupnik, pokušam ih zamoliti da se održi konkretan sastanak, da vi vidite šta će biti ljudi, hoće to biti sutra, preksutra ili se neće. Kongresni centar se neće raditi. Nam bude jasno. Mislim, to znate vi sami. To su mešetarenja sa zemljištima. To je nešto što gradonačelnik već 10 godina ili 15 radi i neće to napraviti. Završavam. Znate koji je jedini, to znate najbolje, javni pritisak. To je nešto na što oni reagiraju, pogotovo 8 dana pred izbore. Danas u 18 sati vi na Trgu Bana Jelačića imate jedan prosvjedni skup od gajateljica grada Zagreba. Ja sam jutros gledao papire, jer se prije mjesec dana su se pobunile radi mobinga i zastrašivanja i sličnoga, pogotovo ističući jedan primjer ravnateljice dječjeg vrtića Remetinec. Postavljam i zastupničko pitanje, zastupnički odgovor kojeg ja imam, koji je odgovorio gradonačelnik na sjednici gradske skupštine, tamo nema ništa, da je sve u redu. Da su došle prosvjetne inspekcije, da ravnateljica radi kako treba raditi i da one koje su prozivale nju, da zapravo ju lažno optužuju. Znate što se danas desilo? Ta ista ravnateljica koja je sve u redu je smijenjena odlukom gradonačelnika. Pa o čemu mi pričamo? O sustavu funkcioniranja upravljanja gradom Zagrebom, jer je 8 dana do izbora pa da mu ne rade štetu, pa je smijenio ženu za koju on sam rekao da nije za ništa kriva. E vidite, to je Zagreb kakav mi ne želi. I zato se iskreno nadam, evo, ja ću sa svoje strane pokušati još danas, sad moram se vratiti na posao popodne, pokušati nazvat neke ljude i reći, ljudi, nemojte se zezati, dajte da vidimo kako da se riješi problem medike ili barem da se privremeno smiri situacija, jer nam je svima to u interesu, da nastavite raditi. A ovo drugo, jedino ovim politikama, ja se usuđujem to reći, se može grad Zagreb promijeniti. Evo, ja ću nastojati biti kratak. Dakle, moj motiv zašto sam se uopće uključio u politiku je upravo ovaj vaš, iz ove pozicije iz koje vi govorite, jer se s time susrećem cijelo vrijeme. Dakle, nulta tolerancija na ikakve klijentelizme, sukobe interesa, to je cilj promijeniti uopće paradigmu funkcioniranja cijele kulture danas. To je dio problema ZPC-a, tako je. Tako je, to je dio problema ZPC-a koji je, to je, ajmo reći, ono akutni problem koji je upaljen, ali taj problem je prisutan u cijeloj kulturi grada, u svemu. Što se tiče medike, da, medike, apsolutno medika, da. Dakle, grad Zagreb kao jedan urbani grad, mislim, ja sam odlazio u mediku dok sam bio nešto mlađi, prema tome, mislim da tu ne... Mi koji smo ostali, da mi tu nemamo nikakvih dvojbi oko ovih odluka i uopće principa i načina na koji mislimo kulturu grada i kako ćemo ju nastojati formirati, dakle, pomoću instrumenata gradske skupštine i mogućnosti koje nam se tamo pružaju. I mi zaista... Dakle, sa nezavisne liste Sandre Švaljek, to su sve ljudi, stručnjaci iz svojih područja i mi zaista ne mislimo biti tihi u skupštini. Eto. I zadnje iz publike.
Da, htjela bih zahvaliti jer ste u principu djelomično odgovorili na moje posljednje pitanje. Isto dolazim iz pozicije prvenstvenog fokusa na trenutno pitanje medike i znači općenito zajednice žitelja, odnosno korisnika medike. Ali u principu mi ono što bi me zanimalo je da se znači definira odgovornost općenito u toj relaciji između javnog dobra, javnog interesa i privatnog interesa koji se znači konstantno u kontinuitetu bez obzira na to kojim političkim opcijama mi govorili, koje bile na vlasti, one se pojavljuju. Znači, da li možete govoriti u ime vaših političkih stranaka, odnosno političkih opcija i vaših kandidata, znači ljudi, opcija i ideologija koje vi predstavljate, znači da li možete govoriti o konkretnoj promjeni sustava, ne o konkretnoj promjeni, znači sadašnje političke opcije, nego samih sustava koji vode prema problemima koje imamo. Vrlo jednostavno da, zato sam se i angažirao ovdje. Mislim, to je jedini smisao ovog angažmana. Odgovor je da. Promjena sustava uopće, načina upravljanja gradom Zagrebom, javnim resursima koji moraju biti iznad privatnih, ali da bi to uspjeli, prvo moramo promijeniti politiku koja s tim sustavima upravlja. Dakle, zato jesmo ovdje angažirani kako tko u kojoj političkoj ili platformi ili opciji da bi probali taj sustav uopće promijeniti u cijelosti, jer on nije dobar, on se pokazao kao loš, on se pokazao kao nešto što je unazadilo ovaj grad. Umjesto 150 milijardi kuna ovih 15 godina, mi imamo grad koji apsolutno nazaduje u svemu. Odnosno, ne razvija se, on nazaduje. Dakle, to je ono, promijeniti politiku da bi mogli onda s novim, potpuno drugačijim politikama, promišljenim, promijeniti čitav sustav uopće upravljanja gradom Zagrebom. Evo, ja sam sad pokušao promijeniti stolicu pa da vidimo je li se promijenilo to što mislim. Dakle, naš program koji, ono, sad ne želim ponovno prolaziti kroz detalje, koji možete vidjeti na našoj stranici, pretpostavlja, dakle, jednu vrlo paradoksalnu činjenicu, ali koja je očito nužnost ovog društva. A to je da su ljudi iz civilnog sektora, koji je po definiciji temeljen na privatnim inicijativama, oni koji se trenutno u Hrvatskoj puno više brinu za pitanja javnog prostora i javnih institucija nego što to čini trenutna vlast u gradu Zagrebu. Dakle, sva ova pitanja, od medike, od pogona, nekad je to bila Varšavska, nekad je to su bile autoceste, nekad je golf na Srđu, u trećem slučaju je Savica, četvrtom su vrtići i tako dalje. To su sve pitanja javnog interesa, javnih dobara. Sva rješenja koja smo tražili su rješenja koja nisu ni za koga pojedinačno među nama, nego za cjelinu scene. Kultura nova, Clubcher, programi financiranja, amandmani koje smo davali na Ministarstvo kulture oko financiranja programa, program interkulturnog centra koji se treba otvoriti, odnosno razvijati u Zagrebu, Puli, Dubrovniku, da ne sad, Zadru i Splitu. To su programi na kojima mi radimo i kreću od inicijative naših veza sa inozemstvom i ovoga. I mislim da je to jedna važna stvar. Zagreb je izolirani grad. Zagreb ide na balove, naš gradonačelnik pleše po Beču i po ovoga Budimpešti, ali Zagreb ima puno intenzivnije veze sa međunarodnom scenom koja nažalost nije vidljiva. Plesna scena u Zagrebu ne bi preživjela da nije radila na međunarodnoj sceni to što je radila, da ljudi nisu igrali, zarađivali, školovali se i tako dalje. Dakle, i pri tome ništa se ovdje nije promijenilo, ništa se nije dogodilo. Bez valorizacije ja mislim da se ni neće dogoditi, a na tome treba raditi. Ali nešto se bitno promijenilo. Znači, sada u ovoj poziciji novih politika sudjeluju umjetnici. Evo recimo konkretno na ovoj pozornici sjede dva umjetnika, profesionalna umjetnika sa vrlo različitim iskustvom vođenja vrlo različitih kompanija. Molim? Sjedila je i gospođa koja je, da, književnica.
i voditeljice izdavačke kuće. Ali ono što je užasno važno reći, to je da se očito mora dogoditi neki put preko ove rampe. Znači da se već počeo događati, znači nije da se ništa nije dogodilo. Dogodilo se, kao što je Sergej rekao, urušavanje kompletne plesne scene. To se isto dogodilo. Ali sad se dogodilo i to da vidimo da ne možemo se povlačiti u poziciju nikakve neutralnosti. To posebno se tiče nove uprave Zagrebačkog plesnog centra, koja je nemoguća, koja ne postoji, koja je nakaradna. I u tom smislu treba prihvatiti odgovornost za svoje političke izbore. Treba biti svjestan da je ne sudjelovanje i sudjelovanje jednako politički izbor, da je svako zapravo prešućivanje reakcije politički izbor, da je svako povlačenje i skrivanje iza određenih političkih aktera itekako obilježilo karijeru osoba koje su to napravile, a i ugled, reputaciju u ovom elementarnom smislu te riječi. Znači, ne možemo se stalno ponašati kao da će neko drugi rješavati probleme, pa će onda biti konflikt interesa tuđi problem. Znači, to je naš problem. Problem se počinje rješavati ovom vrstom političke pismenosti. Znači, mi ne možemo ostati u poziciji toga da smo, da mislimo da se, da smo u balonu. Ne, nismo u balonu. Znači, ovdje je sada prilika da glasamo za političke opcije koje su svjesne, koje su politički odgovorne, i da dalje, znači, građanski nastavimo insistirati na vlastitoj političkoj odgovornosti. Evo, i Zdravko. Da, evo, zaključno, hvala vam svima na dolasku, hvala predstavnicima političkih opcija koje se sad kandidiraju u gradu. Ono što ovaj događaj sve skupa, ako se može gledati i kao naša poruka vama, je to da je situacija u kulturi alarmantna. Dakle, evo, imamo urgentnu situaciju sa Medikom, nalazimo se u prostoru koji je isto tako ugrožen, prijeti mu zatvaranje, a i ova cijela priča o Zagrebačkom plesnom centru, ako bi gledali sad čisto na samom primjeru koliko sada plesači imaju pristupa svojem prostoru, jako puno govori činjenica da mi ovu tribinu imamo izvan prostora Zagrebačkog plesnog centra, da je nismo mogli održati tamo. Pa eto, vodite računa, došli na vlast više ili manje, o čemu se radi. Hvala vam svima, nadam se da nije bilo predosadno, sve je snimljeno, vidjet ćemo dalje kako će ići.